Svatko se moli kako zna i može. Živio na selu neki Židov, udaljen od svake židovske sredine. Jedino je za veće blagdane išao u grad da se moli Bogu zajedno s ostalim Židovima. Kad mu je sinu bilo 8 godina, odluči ga povesti sa sobom da vidi što je zajednička molitva. Dječak međutim nije znao moliti, nitko ga nije poučavao molitvi niti čitanju. Kad se našao u molitvenoj kući, razgleda pobožnu zajednicu, vidi kako se usrdno moli, vidi rabija u svom talitu, molitvenoj odjeći, zamotana preko glave, vidi kako svi plaču i jecaju, pa ga odjednom zahvati oduševljenje. Poželi i on Bogu nešto reći. Ali kako da se izrazi kad još nije učio niti čitanje, niti molitvu? Njegov je zanos rastao iz minute u minutu. Kad više nije mogao izdržati, pustio je maha svojim osjećajima. Počeo je glasno zviždati. Zajednica se naljuti, poče vikati. Zločinca koji je svojim zviždanjem oskvrnuo sveti sastanak hoće izudarati i kamenovati. Tada rabi zatraži tišinu i izjavi pred svima: bio sam, kao i vi, duboko uronjen u svoju molitvu. Vidio sam kako se Sotona, tužilac, pojavio u nebu pred Bogom i iznosio teške optužbe protiv židovskog naroda. Njega se nije moglo odbiti, njegove optužbe bile su ozbiljne. Naše žarke molitve jedva su se probijale. Odjednom se začu oštro zviždanje. Tada se tužilac uplaši i ode, a Bog nas je sve upisivao u knjigu života zahvaljujući ovom malenom dječaku. Rabi nastavi: kao što nije dobro rugati se čovjeku koji, utapajući se u rijeci glavom i rukama, čini sve moguće kretnje da se izvuče iz vode, isto tako nije dobro rugati se onome koji kod molitve čini svakojake različite kretnje. Na taj se način, naime, on izvlači iz prljavih voda zlih misli. Hvaljen Isuse Marija, dobro večer, evo nas u moru milosrđa večeras. Naš rado viđeni gost večeras je gospodin Rajko Bundalo. Zapravo naša emisija u prošloj sezoni je bila jedna od najgledanijih emisija na YouTube-u. Vidimo da smo premašili 65.000 klikova i gledanosti, pa smo vas i na zahtjev mnogih gledatelja i pitanja kad ćete nam ponovno doći zamolili da nam se pridružite još jednoga petka. Hvala što ste se odazvali. Bogu slava i hvala. Večeras ćemo razgovarati o jednoj temi koja je dosta široka, a to je vjera, kako vjerovati u današnje vrijeme, kako je živjeti, kako se formira. Da li kao ovaj mali dječak koji je zviždao, ili treba slijediti ove vjerne koji su tamo molili u tišini, a te njihove molitve su slabo dopirale bile do ove situacije koje smo vidjeli? Bog je savršeni stvoritelj. Ništa nije napravio dva puta. I Isus, što god je rekao, nije dva put ponovio. Nego je jednom rekao i rekao: tko ima uši neka čuje, tko ima uši neka vidi. Prema tome, ako pođemo od toga da smo originali Božji, svak s posebnim zvanjem i poslanjem u povijesti ljudskog roda i na svom ljudskom mjestu u svome vremenu, onda prava vjera, odnosno pravi odaziv tome pozivu Božijem je u Bogu tražiti svoje mjesto, svoje zvanje i poslanje. Ja nemam pojma tko sam. Cijeli život ne znam, ali zna moj Bog. Ali što mogu učiniti? Mogu dopustiti svome Bogu da on napravi svoga Rajka. Pa ako on bude sretan s tim svojim Rajkom, bit ću ja sretan što imam takvoga Boga. Dobro, ali taj se Rajko trudi napraviti stalno sebe. Ma ja sam jedan put pitao gospodina što mogu učiniti za tebe. A meni dođe riječ, kaže: ne trebaš ti za mene ništa činiti. Ja ne tražim da ti nešto činiš za mene, nego da dopustiš da ja u tebi napravim svoga čovjeka. I? Hej, onda sam pustio, onda sam odu. Rekao: ti znaš što treba činiti, pa čini. I to mi je zapravo najbolja molitva bila. Tu sam snažno doživio, jedan put sam došao, kleknuo pred raspelo, digao ruke u zrak, niko me ne vidi, pa me nije sram. Ja sam digao ruke i samo sam rekao: gospodine, evo me. Čini
ti znaš što treba činiti. I samo sam ostao tako. I stajao sam tako, doživio sam kompletnu preobrazbu cijelog svoga bića. Bio sam lagan ko pepeo. I kad sam ustao, nisam imao znanje koje je potrebno nekome reći. Nego sam imao sve na svome mjestu, u sebi i oko sebe. Bog traži predanje. Traži dopuštenje da dovrši svoje započeto djelo u nama. I niko ne zna tko sam ja. I nitko me ne može razumjeti. Čak mi je i bilo jedan put rečeno, kaže, ni sveti te neće razumjeti jer nosiš onu novost koju samo po tebi šaljem. To nije stvar da samo ja imam tako, nego svaki od nas donosi neku posebnu novost u ljudski rod i ta novost samo po njemu može doći. Kao što imamo, recimo, pod svojom kožom razne organe, jeli? Pa to čini jedan organizam tjelesni, tako mi imamo još jedan organizam koji se zove društveni organizam. Mi smo društveno biće. I svaki čovjek ima svoju posebnu službu u ljudskoj zajednici. I kao što u organizmu imaš jedno srce koje ima dovoljno krvi za cijeli organizam, ali nema nogu da prenese organizam dalje, nema ruku da donese hranu, nema oka da vidi kud treba ići, nema razuma da rasvijetli neke stvari, ono samo pumpa krv svim organima. U tome je najbogatije u krvi, ali je siromah u svemu drugome. I dok je pod istom kožom u zajedništvu organa, onda noge će ga nositi, usta će ga hraniti, ne znam, pluća će mu dodavati kisik. Što to znači u duhovnom životu? Sad u duhovnom životu znači da smo i mi u ljudskoj zajednici pojedini organi određenih društvenih tvorevina što ih Bog stvara, ne ljudska zajednica. Tako je netko oko koje dalje vidi u ljudskom zajedništvu, u nekom određenom životnom krugu. Netko uho koje čuje nešto što drugi ne čuju, što Bog šapne mu, je li? Netko ima noge snažne, drugim riječima, kad zajednica stane, klone, kaže ajmo ljudi još dva koraka dalje da vidimo dokle se može ići, pa pređu problem taj koji se... Netko, ne znam, ruke koje su spretnije učini nešto što drugi ne mogu učiniti i onda znam reći, a netko je i stražnica u tome organizmu jer i taj organ treba. Znate, to su oni koji čine gluposti i koji čine teške grijehe. Nisu oni slučajno takvi. Nije njih Bog osiromašio, nego su oni postavljeni tako siromašni da po njima mi očistimo se od zla. Jer da on nije napravio takvu glupost, nikad mi ne bi si rekli to je grozno, to je užas, ja se toga odričem. Ja to nikad ne bih učinio. Ovako je prilika njihova slabost da se mi očistimo. I kao što, da oprostite svoju stražnicu, najljepše njegujemo, u fine gaće stavljamo, tako bismo trebali u društvenom organizmu naše društvene stražnice obući dostojanstvom, jer rade jako važni posao za ljudsku zajednicu. Ovako gledajući ljudsku zajednicu kao organizam, a to je ispravno gledanje, ni jedan čovjek nije višak i ni jedna pojava u ljudskom rodu nije nešto što je izmaklo Božjoj kontroli. Sve treba. Ono u čemu ja imam viška, to ću dati onome ko nema. A ono što ja nemam, to će mi dati onaj koji ima u obilju. Tako živi sveta ljudska zajednica. Hoću vas pitati, to podrazumijeva i zapravo osobni odnos s Bogom. Osobni odnos prema tako, Bogu. Da. Dakle, kako mi, to? Mi imamo dvije vrste spoznaje. Jedna je spoznaja izvanjska, što nas ljudi poučavaju, ta kasnije dolazi. A prva je duhovna, iznutra. Iz samih sebe. Mi čujemo u sebi nekoga da govori, a znamo da to nismo mi. Čovjek je biće razgovora, čovjek je biće riječi. Ja sam Rajko, to je riječ. Prema tome, moj identitet je riječ. Riječ, ne ovi zubi, ovo tijelo, ove uši, ne znam, ruke, noge, ovaj album mojih fotografija. To se svaki čas mijenja. I svaki dan sam nešto drugo, čak i što se tijela tiče. Međutim, moja nutrina ostaje ista cijelo vrijeme. I kad je malo dijete, ono žmiri, gleda unutarnji svijet, ono nije bez svjetla, vidi unutra i čuje iznutra. Ja sam tako imao jedno vrlo zanimljivo iskustvo u svom životu koje nisam razumio, a pamtim ga cijeli život od vremena kad sam bio mala beba zamotana još
Ja sam rođen poslije drugog svjetskog rata, nas onda zamijali i ruke i noge da ne dobijemo rahitis, da ne budemo krivih nogu. Pa je onda samo glavica virila van i koli bijeli crvi sa... Tako je to izgledalo i ja se sjećam jednog trenutka u toj mojoj staroj kući. Sjećam se jednog trenutka, samo sam vidio donji rub haljine moje majke. Ona, ja znam da je to ona bila. Nisam je vidio, samo ona je izišla, zamaknuo je taj rub haljine i zatvorila su se vrata, a bile su nekakve lanene plahte na prozorima jer je bilo sunce valjda vani, pa da ne bude prejako svjetlo unutra. I ja sam se osjećao blaženo. Tako mi je lijepo bilo u meni. I samo u jednom trenutku, kao da je netko smanjio svjetlo, ta blaženost je pala na jednu četvrtinu možda. I ja sam samo uzdahnuo i rekao, e sad to tako treba biti do kraja života. Ja to pamtim od ranog djetinjstva. Dakle, bio sam beba, dojenče još. I tek kad sam prošao neki 50 godina, ja opet razmišljam o tome, ma čekaj, otkud meni riječ u meni u to vrijeme? Kad ja nisam znao reći ni oče ni majku. Ja sam se rodio s darom riječi. I ja sam prvi savez s Bogom sklopio onog trenutka kad sam u sebi rekao, e sad to tako treba biti do kraja života. I zato meni svi križevi što sam imao do sada, imao sam obilje i ne prestaju, to je dar Boži i meni. Jeli, nijedan me nije satrao, nego me je napravio boljim čovjekom. I kad surađuješ s križem, onda se bogatiš Kristom. Što to znači? Mnogi ljudi se pitaju kako to postići. Najprije kad dođe križ, ne možeš ga ne nositi. Druga stvar, što ga više bacaš, to više gomilaš nepravde i nevolje i sebi i drugima. I ne izlaziš iz križa, nego toneš ko u živo blato. Ne možeš izići vani. A onda dođe onaj zadnji krik, Bože, smiluj se ako te ima i naravno Boga ima pa ti se smiluje. Tu dolazimo do svoga iskustva. Zato, ali što se dogodi? Kad mi iz te nustrine iziđemo, najprije nas uči, vidiš tata, mama, pa onda svi glume nekoga tamo. Oni hoće biti nekakve male bebe, pa misli da smo mi glupi zato što s njima ne razgovaramo. Onda ti se nagledaš tih nekih čudaka oko sebe koji krevelje se prave od sebe budale nekakve, da mene kao jeli zabave na taj način. A ja znam više nego oni. Jer ja u miru gledam i sve to vidim. Jeli? Ali što oni rade? Onda te oni izvlače vani, pa te uče. Ajde reci, vidiš, to je tata, to je mama, to je peć, to je ovo, to je ono. Znaš, poslije te počnu učiti drugim stvarima, svojim. Vidiš, nemoj ići u tu kuću tamo jer to je stričeva kuća, a mi s njima ne razgovaramo jer smo dijelili očevinu. Nemoj ići kod ovih susjeda tamo jer naša pokojna mater je njih proklela. Nemoj ići kod ovoga susjednog naroda jer mi smo s njima ratovali, oni tukli nas, mi njih. Nemoj ići kod ove druge religije, znaš, oni su ti muslimani, ovi su ti, ne znam, kršćani, ovi su ti pravoslavci, ovi katolici i samo te vežu u svoje konope. To je taj ljudski odgoj. I na kraju dođeš da vrisneš, više ne znaš kud ćeš ići. Od svojih ne smiješ krenuti nigdje. Jer ne znaš ko je sve neprijatelj, samo ti pokazuje zle stvari okolo. I onda što napraviti? Na kraju kad se zagušiš do kraja, kada oni naprave svoga čovjeka, taj njihov čovjek počinje propadati. I kad sam sve postigao što je svijet htio i završio škole i završio glumačku akademiju i rado viđen i na televiziji i na kazalištu gdje sam radio sve, najedanput na takav način cijeli mi se život srušio. Cijeli život. Najedanput sam shvatio, ja više jedan korak ne znam napraviti. Što god sam napravio, sve je glupost bila i razbilo mi se o glavu. Uvrijedio ljude i nehotice i hotimično i meni je trebao novi početak. I onda sam se vratio na ono što sam kao mala beba bio. Bože, ako te ima, zamisli kako pitanje, samo ti znaš zašto je ovako. Zbog čega ja ovako živim? Zbog čega ja koji volim raditi, znam raditi, poštuju me u poslu i svi moji, ništa nemamo. Ne možeš, jednostavno jedva skrpiš kraj s krajem i dolazi mi riječ. Tad je nanovo sam progovorio iznutra. Kaže, zbog nepravedne podjele zemlje koju je tvoj pradjed učinio među svojim sinovima, čitav tvoj rod je izgubio milost. Kakav pradjed? Kakvi sinovi? Kakva zemlja?
O tome mi nikad nisu pričali. Roditelji ne pričaju o svojim zlima, nego mi smo fina familija, lopovi su oko nas. Je li moguće da s nama nešto nije u redu? Onda sam išao ispitati što se to dogodilo. Jer zbog obraćenja cijeli rod je mislio da sam lud, da sam otišao krivim putem. Šta mu bi? Eno ga među starim babama, tamo bio glumac, bio ovo, bio ono, na jedan put sramoti cijelu obitelj. Mi se ponosili kako ga ima na televiziji svako malo, a on sad sa babama tamo ovoga ide u crkvu, s popovima se druži. Nemaš nikoga. I ja onda išao pitati, pokojnog brata pitati, rekao, daj pitaj što je bilo s podjelom zemlje. Horor priča, mogli bismo TV seriju snimiti što se dogodilo u mome rodu. I zamrzili se i isproklinjali se oko podjele zemlje. I to je naslijedio moj otac od svoga oca, sa njegovim polubratom nekakvim. Tu je nastao neki nered. Svi su propali, cijeli rod je propao na sve. Niko nije imao blagoslova jer su jedni drugima izrekli prokletstvo. Jer kad krv prokune, znači rod se predao Sotoni, kako će napredovati? Duh Sveti ne može djelovati, život ne može biti tu. I kad sam prikazao svetu misu za te pretke, na jedan put je počelo se vraćati sve natrag. Pa mi ovaj pričao i kaže, našli smo se tamo u starom mjestu slučajno. Kaže, nismo ni znali koliko nas ima. Hoćeš sudjelovati, gradimo put do tamo. Rekao, ja sam ga već trasirao, vi samo nastavite. I tako je krenulo, malo po malo, kroz rod. Kad sam tu šumu, tu šikaru koju mi je rod moj stavio na mene, a to Bože pobožni kršćanski rod. Kad sam to prosjekao, zamolio oproštenje, oprosti onima koji su zločinili, namiri štetu onima koji su oštetili, oprosti onima koji su povrijeđeni od mojih, možda izrekli proklinjanje. Ja sam sreo, znam, za dvije žene, recimo, tamo u ovome kraju gdje sad živim. Jedna je proklela jedan rod do 9. koljena, a druga do 15. To im je običaj proklinjati dotle. Onaj ko je nadahnuo da prokune, on će se poslužiti njihovom slobodnom voljom, pa na njihovu odgovornost će izvršiti ta zla. I naravno, ko proklinje druge, prokletstvo pada na njega. To sam vidio. To sam se uvjerio na mnogo mjesta ovoga, gdje god neko nekog prokune, on je prokleo sebe i sve svoje, jer je sebe predao prokletome duhu. A onaj drugi, ako je dao povoda, nastradat će, a ako nije dao povoda, neće nastradati. Jer je Abrahamu rečeno, pravedniku Božjem, tko tebe bude blagoslivljao, ja ću njega blagosloviti. Tko te proklinjao bude, ja ću njega proklinjati. Ali piše i ovo, bezrazložna kletva se ne obistinjuje. Mm-hmm. Eto tako, tu je moja borba počela i tu sam ja našao taj, tražio svoj osobni put u vjeri. Ali s druge strane, da ne zastranim, da me đavao ne prevari, pa da me ne odvoji od Božje crkve, uvijek sam svoja iskustva podlagao crkvi i provjeravao je li to u skladu s crkvom ili nije. Jer je daleko veće djelo Božje crkva nego pojedinac čovjek. Kako se to čini? Kako provjeriti te stvari? Najprije, kad nisam siguran za nešto. Dogodio se bilo kakav nered, nesporazum. I imam osjećaj da sam ja pravedan, da drugi nije. Odem na svetu ispovijed i kažem, evo, ja se odričem svoga dijela zla što sam unutra učinio. Iako nemam osjećaj da sam učinio zlo. Oprosti mi onu sekundu kad ja nisam bio u ljubavi. Jer Bog je ljubav. Jedna sekunda kad nisam u ljubavi, ja sam napustio Boga. I Bog ne može djelovati u mom, jer Bog je ljubav. On djeluje samo kad je ljubav u mom srcu. Jel? I što sam doživio na taj način? Kad god sam išao, recimo, na takve ispovjedi gdje nemam, ja doslovce ne mogu reći ja sam to i to sagriješio, nego sam sudjelovao u jednom teškom razgovoru ili negdje gdje se neko povrijedio, nije moguće da i ja nisam protjerao ljubav iz tog zajedništva. Oprosti, ja njima opraštam, oprosti im i ti, Bože, daj spasi nas sve skupa. Ja nisam protiv ljudi. I zato kad kažem, Bože, tebi predajem parnicu svoju, ti se bori protiv mojih neprijatelja, ja dodajem svoj dio, a moji neprijatelji nisu ljudi, nego zli duhovi koji kvare naše odnose. E, onda uspijevaš biti na Božjoj strani. Tako da cijelo vrijeme se borim da budem na Božjoj strani. Kad je bio rat, to mi je bila najveća kušnja, ali i najveći dar Boži. Ja sam samo jedno zavapio, rekao, Bože, ovo je ludo vrijeme u kojim Sotona upravlja,
po mržnji, po ubojstvima, po laži, po pljačkama, po silovanjima, po ne znam čemu. Dakle, punina zala, sve što pakao može učiniti, to rat donosi na svijet. Daj mi milost da ne zamrzim ni jednu osobu i ni jedan narod. I dao mi je tu milost da sam prošao kroz rat s ljubavlju i na terenu gdje sam ja bio. Ni u mojoj duši, ni u mojoj sredini nije bilo jednog oka iz kojega je bilo mržnje ili prijetnje kakve ili životne okolnosti u kojoj sam se ja našao da bi bila opasna. A imali ste jednu zanimljivu viziju dvije godine prije početka rata? A je. Ja sam zapravo, kad sam rekao, Bože, ja više ni koraka ne mogu napraviti sam, jer sve što sam napravio, sve je krivo bilo. Ko malo dijete, pružam ti ruku, ti me vodi kroz ovaj život, jer ću ja napraviti samo novo zlo. Kad sam rekao, neopozivo i zauvijek se tebi predajem. I ako bi ikad bila takva teška situacija da nešto drukčije kažem, ne smatraj to mojim savezom s tobom. Moj savez s tobom je ovo što u milosti i miru sklapam s tobom. Ja se unaprijed odričem svakog svog postupka i svake riječi koja bi bila protivna ovome. I toga se držim. I tako, kad sam se potpuno predao Bogu i kad me gospodin pozvao, kaže, Rajko, ako možeš, pričešćuj se svaki dan, po tebi će biti spašen čitav tvoj rod. I kad sam krenuo na svakodnevne svete mise od tada, od 86. godine, onda je bilo jedno intenzivno razdoblje, taj moj prvi duhovni dnevnik, gdje je zapravo sve se obistinilo što mi je rečeno. Gospodin me je sam izravno poučavao. Jer kad ti se potpuno predaš Bogu, Bog govori, Bog nije gluh, nije slijep, nije mrtav. Bog nam šalje svoju riječ, Isusa Krista. Ta riječ u Isusu Kristu postaje vidljiva, postaje čovjek. Ali zapravo Bog je duh, a porod duha je riječ. Riječ Božja, i tamo u Otkrivenju kaže, ime mu je riječ Božja, odnosno Krist. Krist je sin, porod duha, riječ Božja, a Isus je sin čovječi. I zato Isus jest Krist, tamo apostol kaže, kogod kaže da Isus jest Krist, ta ima i oca, ta je u pravoj vjeri. Nažalost, danas se svi govore Isus, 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 Krista ne spominje skoro niko i to je meni vrlo sumnjivo. Vraćam natrag to. Znači, ja vjerujem u Isusa Krista i još dodajem Nazarećanina, jer Isus rekao, mnogi će se pojaviti pod mojim imenom i mnoge zavesti. Što ja znam kad ti govoriš, Isus, koji je to Isus što ti govoriš? Ja vjerujem u Isusa Krista. Dakle, u Isusa iz Nazareta, čovjeka u kojemu je Krist, porod riječi, porod duha, jer Isus kaže onoj ženi na Samarijanki na Jakovljevu zdencu, kaže, Bog je duh i ko hoće se Bogu klanjati, neka mu se klanja u duhu i istini, u duhu svetom i u Kristu. Jeli? E na taj način sam ja počeo živjeti sa riječju i ići unutrinu svoju. Vraćati se kad sam bio mala beba i rekao, e sad to tako mora biti do kraja života. Ja sam pristao na to. I zato meni, zbog tog pristanka, nikad mi nije bilo teško ni najveće muke podnijeti. Uvijek sam imao nekako život u sebi. Je, događa se svašta, prijetnje su ne znam kakve, ali ništa nije propalo. Jer sam bio na Božjoj strani. I kad je rat bio isto tako, ja sam razmišljao, kako sad proći kroz ovo ludo vrijeme? I onda sam shvatio, ako sam ja sav u Bogu, Sotona u Boga ne može ući, pa me ne može ni naći, a kamoli mi što naškoditi, i tako je bilo. Kako to postići? Ajmo sad da vas to biti sav u Bogu. Što to znači? Kako živjeti svakodnevno? Predan Bogu. Ja ne vidim Boga. Ali ako je Bog ljubav, dakle, ako sam sav predan ljubavi, čuvam svoje srce da ni dijelić srca nije izvan ljubavi. I ako padnem u neki grijeh, da se naljutim na nekoga, da ne mogu nekome oprostiti, da zamrzim nekoga, to nije moje, to je nalet zloga duha, srušio me, ali ja nisam ostao u tome. Nije problem jesam li ja pao, nego je li ja ostajem u tome ili ne. Tu počinje grijeh. Kad ja prihvatim napast, a ovo je napast, sama riječ napast dolazi od napasti, jeli? Mene je neki zloduh napao, oborio me u blato, ali ja nisam čovjek koji živi u blatu, ja se dižem. Dakle, napala me ili mržnja, ili osuda, ili nešto u onom trenutku dok je zlo bilo nadamnom, ali čim sam došao k sebi, oprosti mi Bože, ja se toga odričem, idem na ispovjed. Ne želim da u meni Sotona nađe ni dijelića svoga nadahnuća, nikakvoga svoga čina.
I onda kad je počelo to intenzivno razdoblje oblikovanja mene, kad sam dopustio da Bog od mene napravi sebi svoga čovjeka, kojeg ja nikad neću znati ko je taj. Ja kad sad vidim natrag, ja vidim da netko jesam, ali tko sam ja to ne znam i ne želim ni znati. Ne želim, jer onda sam slobodan. Najgore je kad čovjek sebe uokviri, to su ovi što naprave od sebe živu ubistvu. U početku nešto sjajno bude po njemu i on umisli da je velik, diplomira, doktorira, ja sam doktor. Čim on kaže za sebe da je doktor, gotovo je on prestao biti čovjek. Znaš, ja sam bio glumac kad sam glumio. Kad nosim pismo na poštu, ja sam poštar. Kad sam u vrtu vrtlar, tako sam svojim glumcima na kraju predstave govorio, ajte glumci, najprije vi naprijed. Kaže, pa i ti si glumac. Rekao, ne, ja sam čovjek. Čovjek je puno više nego moje zanimanje. Ne dam se uokviriti u ono što prolazi. Ali, dakle, u tim tišinama koje sam njegovao u sebi, recimo 89. godine, dvije godine prije rata, ne sluteći uopće da će doći rat, meni dolazi riječ, to je bilo korizmeno vrijeme, napisao sam gore, želio sam da i moja molitva služi odmah zajednici, pa sam napisao ono kako je Samuel pozvan, govori Gospodine, sluga tvoj slušao, i ostao sam iščekivati ako dođe kakva riječ da je zabilježim, da mi ne propadne. To je trajalo do duhova. Ja sam mislio samo do Uskrsa, to je trajalo do duhova. Samo 4 dana nije došla ni jedna riječ. I onda sam bio zabrinut, rekao, Gospodine, pa što sam ti se zamjerio da ne želiš više mi se javiti? I dolazi mi riječ, Rajko, kad bi ti dragi prijatelj došao iz daleka, pa legao u tvojoj kući spavati, bili ga budio svakih 5 minuta da razgovaraš s njime. Ja sam rekao, Gospodine, 1000 godina spavaj, samo budi tu. Ne moraš mi nikad ništa više reći. Meni je samo važno da si ti tu. I u takvom jednom stanju dolazi mi riječ, pusti Srbe i Jugoslaviju. Ja mislim, šta je sad ovo? Ja se molim Bogu, kakvi Srbi, kakva Jugoslavija? Kaže, života mi moga, u jedan jedini dan mogao bih spasiti cijelu Jugoslaviju i svaku dušu u njoj kad bi pristali samo na jedno, da se odreknu od svoga zla. Ali zato što neće, iskusit će ga u punini svoga ploda paklenoga. I onda u duhu shvaćam da će se Jugoslavija raspasti na 7 komada. Pa mi nikako nije bilo jasno kako 7. Ako je 5 naroda, 6 republika... 6 republika, 2 pokrajine su bile, ili tako? Da, otkud onda 7? Ali ja sam imao osjećaj, da ja sam u ono vrijeme nisam razmišljao na pokrajine, nego su to bile nekakve cijeline. 6 plus 2. Da. Bilo ih je 5 zapravo, 5 republika. Da, 5 republika. Tako. A ova je imala 2 još te klimave nekakve. 5, tako je, 5. Rekao, kako onda 7? Kad danas brojim, Makedonija, Kosovo, Srbija, 3. Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, još 3, to je 6. I Slovenija, 7. Zar nije se ispunilo što je rečeno? Odnosno što je u duhu bilo. I tako je bilo drugih još vrlo zanimljivih iskustava. I jedan put kad sam molio Svetu Krunicu, isto 2 godine prije rata, meni dolazi riječ, ti ćeš biti s mojim svećenikom. Tvoja obitelj će biti na sigurnom i čitav tvoj rod će biti spašen. Ja se čudim kakve su ovo riječi došle. A kao da sam sam sebi rekao, a nisam. Jeli? Da bi tek vrijeme pokazalo o čemu se radi. Dakle, 1991. godine, 27. siječnja sam ja počeo voditi ove prve katoličke emisije na Radio Velikoj Gorici. Ja nisam imao svećenika kojeg držim u džepu, nego sam svjedočio u prilog svećeničkoj službi. Kogod traži spas, idite svećenicima i onome što oni rade. Idite svetim sakramentima i svetoj misi, tamo je spasenje. I tako je krenulo, prošao sam kroz sve naše biskupije i kroz mnoge hrvatske katoličke misije u svijetu, pa i u Bosni i Hercegovini i u Novom Sadu sam imao isto jednu duhovnu obnovu, tako. A da ne velim koliko još bilo ovih drugih susreta, koje kakvih i tribina. Cijelo vrijeme, dakle, ti ćeš biti s mojim svećenikom. Sve u prilog svećeničkoj službi, odnosno Božjoj milosti po svećeničkoj službi. Tvoja obitelj će biti na sigurnom. Za cijelo vrijeme rata ja sam imao radnu obvezu da budem glumac u Zagrebačkom kazalištu mladih. Cijela moja obitelj je cijeli rat svaki dan imala muža i oca u svojoj kući. I u ratu smo bolje živjeli nego prije rata, jer su nas doslovce ruke crkve na dlanu držale, poštivale kuću i pomagale kad je bilo najteže. Jeli?
I kaže, čitav tvoj rod će biti spašen, moga roda ima svugdje. Jer je to seljački, sirotinski rod koji se raso trbuhom za kruhom, pa ih im, evo, mi smo tu u Velikoj Gorici, onda imam ovoga, jedne u Čakovcu tamo, onda ima neke u Zagrebu, onda ima nekih dolje u Banja Luci, pa onda ima nekih što su u Vojvodini tamo, otišli bliže glavnom gradu da nađu nekakvog posla da prežive i tamo u tom starom selu još je ostalo nešto malo vilo ljudi. Tri rata su prešla preko moga roda. Rat u Hrvatskoj, rat u Bosni i Hercegovini i za one u Banatu što su bili, rat Srbije sa NATO paktom. Ni jedan jedini čovjek moga roda nije poginuo, ni jedna jedina kuća nije srušena, ali ni jedna jedina. Ja mislim da smo, da nas je 5-6 ovakvi, pa mi bi na oblaku bili, jasne, a ne na zemlji. Prvih pola sata nam je brzo prošlo s vama. U sljedećem dijelu ćemo razgovarati s našim gledateljima. Dragi gledatelji, molim vas da nas zovete, odnosno gospodina Rajka Bundala, na 01-788-8595. On će rado razgovarati s vama. Dakle, tema je dosta široka. Dakle, to je vjera u živom svakodnevnom životu. Dakle, od ovog obiteljskog do ovog zajedničkog u zajednici, u odnosu s drugim ljudima, u odnosu s Bogom. Vraćamo se nakon kraće glazbene stanke. Hvala vam lijepo. Bože, slavim.
šansu. Dragi gledateljice, dragi gledatelji, evo nas natrag u emisiji i ovaj dio je, dakle, poznato vam je, možete zvati, razgovara s našim gostom. Imam odmah jedno pitanje, stiglo je mailom u međuvremenu. Kako razlikovati Božji govor ili nadahnuća od onog što dolazi od nas samih ili pak od zloga? Vidim da imate iskustva s tim, a ja sam već neko vrijeme u dvojbi oko toga, pitaju nas. Pa najradije bih uzeo jedan biblijski savjet koji stoji u psalmu. Traži mir i za njim idi. Što god te izbacuje iz mira, to nije Božje. A to znači nikad ne žuri. Meni je dao jedan spasonosni savjet moj pokojni župnik Josip Frkin. Kad sam ja njemu pokazao te neke svoje zapisane riječi što sam ih dobio, on je rekao, meni je drago da se Gospodin objavljuje u mojoj župi, ali ja ti se u to ne razumijem. Ali ću ti reći, zapiši to i ostavi. Ako je Božje, vidjet će se da je Božje, ako nije, to će propasti, pa ćeš po tome znati. I je li ostalo, je? I je. A onda kasnije mi je jedan put došla riječ, razlika između Božje riječi i ljudske riječi ili đavolske, jer to je zapravo isto ono što mi kažemo da je ljudsko, to ti je đavolsko, jer mi možemo biti samo nadahnuti. Mi nemamo svoje riječi, ili imamo nadahnuće Božje ili vražije. Naša duša surađuje s duhovima, a nadahnuće, to znači nad nama je neki duh koji nam nudi nekakvo svoje rješenje, a mi odlučujemo hoće li prihvatiti ili ne. Razlika je u tome što Božja riječ uvijek dolazi sa istom silom. Uvijek je blaga, jasna i trijezan si u njoj. I daje jedan karakterističan mir. Je. Dakle, uvijek je u ozračju mira. Jer znam da mi je Gospodin jedan put rekao, kad mi se hoćeš obratiti, najprije uđi u mir, jer ja sam u vječnom miru. Sotona nije u miru i što god ti u nemiru tražiš, ti zoveš Boga u Sotoni, a ne možeš ga dozvati iz toga. Kako ćeš se smiriti? Samo u vjeri. Kad te sve samelje, preostaje ti samo vjera da se smiriš. I kad ti god uđeš u vjeru, kad se obratiš Bogu, ti osjetiš da ulaziš u prostoriju u kojeg Sotone nema. I doživljavaš smiraj. Sve je izvana isto, sve opasnosti, sve bolesti, sve što se, svi problemi stoje, samo ti nisi satrven. E to čini vjera. Ti ulaziš svojom dušom, slobodnom voljom u prisutnost Božju. Bog te u tome čeka, On ne ide za tobom u područje zla. I On ne gradi na vražijim temeljima. Tako kad On ulazi u tvoj život pa tražiš spas, On će ti srušiti sve što si na đavlu radio. I onda ćeš misliti, što je ovo, od kad se molim Bogu propade mi sve. Ne propade, nego ruši, čisti teren ko kad ti dođu građevinari pravi pa ti hoće sazidati neborder, moraju ti srušiti stračaru kad uđu unutra da ti obnove stan. Trgaju parkete, stakla razbijaju, prozore, vrata, skidaju krov, ljušte, žbuku okolo i ti misliš, pa jesu ovi ludi, što rade ovi? Ali kad ti naprave kuću, onda ti bude drago što su ti ono smeće srušili. Imamo jedan poziv, ajmo ga primiti da nas ne čekaju. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Večer, izvolite. E ovako, lijepo vas pozdravljam, vas i vaše gosta. Jako mi je interesantna njegova priča. Slučajno sam naišla na priču i zanima me ovo kako je on na osnovu čega je pomislio da u familiji je nekakvo prokletstvo i kako je on to uopće odagnao, mislim na koji način, da ja bih htjela isto u svojoj familiji normalno pitaću sve svoje ove pretke koji su živi, da li postoji nekakva tako neka situacija loša, da ja to sada popravim.
Recite mi samo kako, na koji način ovoga je to on... Kako to detektirati, hoćete reći, jel da? Kako, da. To, kako to detektirati, kako to pronaći? Tako je, ajmo ga pitati, može. I kako se s tim nositi dalje i... Što činiti dalje, može. Rekao je da je platio misu u Tanakonu i šta još treba? Može, idemo čuti što treba. Hvala vam. Najprije... Kod Boga nema brzoga spasenja, nego spasenje je takvo da Krist trpi, a i mi moramo s njime trpjeti i tako sudjelujemo u otkupljenju svoga roda. Kad sam shvatio onu prvu zapovjed Božju gdje kaže ja sam Bog tvoj, nemaj drugih bogova uz mene, to svi mi znamo, na vjeronauku nas uče, u molitveniku piše. Međutim, kod prve zapovjedi ima još dosta teksta drugoga, a jako je važan jer ga nosimo na sebi. Tamo ima nastavak riječi kad kaže a za moje neprijatelje, to oni koji ga ne prihvaćaju, za one koji me mrze, kažnjavaću grijeh njihov na djeci njihovoj do trećeg i četvrtog koljena, za pravednost blagoslivljati 1000 puta. Polazim od činjenice da Bog je, sve što kaže, sve je istina. Zanimalo me zašto do trećeg i četvrtog koljena? Zato što dotle pamtimo čiji smo i dotle možemo mi doznati nešto o tome svome rodu. Onda sam rekao, dobro, ako je tako, onda ja moram nešto učiniti za te svoje pretke, da su najgori na svijetu, ja sam njima dužan. Dobio sam od njihovog tijela tijelo svoje, od njihove krvi krv svoju. Pa što bi mogao učiniti, rekao? Pa evo, uzet ću za svaku dušu unatrag 4 koljena, kako piše u prvoj zapovjedi, ja ću darovati po jedan svoj dan onako kako ga ja živim, obično i u vjeri, je li? Napravio sam si skicu rodoslovlja kao neko pomoćno sredstvo sebi. Mislim, to ne treba, Bog to ne gleda. Napravio sam si na dnu stranice dolje 2 pravokutnika. U jedan sam napisao otac, u drugi majka. Iznad oca opet dvoje, jer svaki od dvoje potječe. Svaki ima roditelje dvoje. Ili? Znači, otac, majka. Dalje nisam pisao ništa. I dobro je da nisam pisao imena, jer što ako mi je djed ili otac vanbračno dijete, a meni kažu da je rođen od ovoga. Ovako, Bože, ti znaš koga si mi ovdje stavio za pretka, pa će to biti za njega. I rekao, što bi sad učinio za njih? I ono što mi je došlo na srce, računam da je to od Boga bilo kad si smiren, rekao, sve što danas trpim, sve što danas radim, sve što danas molim i sveta misa, na koju ću poći, neka bude moj prilog za spas te duše. Oprostio je grijehe za koje se nije pokajala. A sve nas, potomke te duše, oslobodio od zlih duhova koji se koriste pravom neokajanog grijeha, jer đavao smije doći samo na ono što je njegovo, njegov je samo grijeh. A kad je grijeh oprošten mukom Isusovom i našim trpljenjem i molitvom, onda više on ne može doći na taj teren jer je otkupljen. On je izgubio pravo doći tu. Sve što trpim, radim, molim i sveta misa. Nisam izmišljao nikakvo trpljenje, nisam izmišljao nikakav teški posao da zaradim, jer ja nisam zaradio da me Bog stvori, ni da Krist prije 2000 godina umre za mene, ni da me Duh Sveti posveti, nego sam vježbao dvije važne kreposti, strpljenje i radinost. Ako ja za 30 duša, jer to je 30 duša, 2, 4, 8, 16, za 30 duša 30 dana vježbam strpljenje, ja ću biti strpljiviji čovjek. To će razveseliti moga stvoritelja, što ja hoću biti bolji čovjek. Ako ja 30 dana vježbam da budem uredan u poslu, bez obzira isplati li se ili ne isplati, jer raditi treba zato da budem sličan stvoritelju koji neprestano radi i daruje. To je smisao rada, a ne gomilati bogatstvo na knjižicu nekakvu ili u nekretnine ulupati pa biti sami proklet u tome. Jeli, ja ću biti uredniji u radu, sličniji svome stvoritelju. Što se tiče molitve, tu sam zapeo rekao što bi bilo korisno i zapravo mi je onako baš po nadahnuću duha došlo samo litanije krvi Kristove. To je jedna trajna molitva crkve, ali zbog čega? Zbog onog jednog retka gdje piše krvi Kristova bez koje nema oproštenja spasina. Sa meni treba oproštenje grijeha da bi ja bio u miru. I zato sam uzeo za svakog tog pretka, dakle, biti strpljiv, biti radin, izmoliti litanije krvi Kristove i to više sebi nego Bogu. Bogu ne treba da ja njemu recitiram, nego da ja čujem što tamo piše. Jer ako bi se dogodilo da na jednom retku osjetim nekakvo olakšanje, kao da uđem u neku
finiju nekakvu slobodu, onda čak nisam završavao tu molitvu. Mislio sam, Duh Sveti zna zašto me tu zaustavio. To očito ima veze s mojim slučajem. I što se tiče svete mise za ljude koji ne mogu otići svaki dan na svetu misu, nema problema. I onako kad niste, kad ste na misi, ne sjedite na oltaru. Jeste li vi 5 metara ili 50 km daleko od oltara, to je sasvim svejedno. Bitno je, je li vi srcem prihvaćate žrtvu Kristovu, da On ide u smrt umjesto vas, da On trpi na križu umjesto vas, da vi to ne morate činiti ili ne. Onda ja kažem, postoji jedna najmasovnija i nekako, usudim se reći, a neću reći najsvetija, krivo bi bilo, ali najprikladnija kapelica na svijetu, a ima je na svakom ćošku, to je WC. Odeš tamo, zatvoriš se, ovim svojima puštaš vodu, a dobiješ mir, i tamo prekrižiš se, klekni kraj WC školjke i nemoj gledati u nju, jer ni Bog ne vidi šta ti gledaš vani, nego što ti je u srcu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga ispovjedam se Bogu svemogućemu. Moj grijeh, Oče naš, svet, svet, svet. Samo da dotakneš otajstvo svete mise. Evo i ovo poštivanje žrtve otkupljenja neka bude moj prilog za ovu dušu za koju danas dežuram. Oprostio je grijehe za koje se nije pokajala, a sve nas potomke oslobodi od ovog zloduha koji se koristi pravom neokajanog grijeha da dolazi u živote potomaka. Evo. I još sam molio, nagradi svaku tu dušu za najmanje dobro što je učinila, jer je Bog i najgoroj duši na svijetu dao priliku da bar jedno jedino dobro djelo učini, da ima iskustvo kako je to kad je Duh Sveti pomiluje zbog dobročinstva. I zapravo na tom iskustvu je moguće obraćenje duše kad prokocka svoj život. Evo, tako sam išao. I onda oca, majku, djedove, bake, pradjede, prabake, išlo je to tako. I mislim, a Bože dragi, šta sam ja to izmislio, sveci ne govore, crkva ne govori, ja nešto krenuo. Ali rekao, kad sam obećao Bogu, idem ja sad do kraja to odraditi, jer obećanje treba izvršiti. I dobro je što nisam prekinuo, jer upravo u četvrtom koljenu su se nalazile dvije osobe koje su nam ostavile zloduhe da nas muče u cijelom rodu na jedan poseban način. Jedan dan kad je došlo to vrijeme, dan je idealno počeo, ja ulazim u autobus, nema nikoga, idem na posao u 10 sati kad su svi otišli. I uhvati me briga, joj, nisam danas platio onaj račun, a joj, nisam čovjeku vratio dug, molio me da vratim, ja zaboravio na to. A joj, prokišnjava tavanski prozor, to treba, a joj, treba ovo, a joj, treba ovo. Na jedan put, srce kameno, ja nemam toliko novaca koliko to treba. Rekao, Bože, ovo nešto nije u redu. Zašto se ja tako sad osjećam? Iz onakvog jednog rajskog stanja na jedan put sav sam okovan. I shvaćam, jer kad god kažeš Bože, ti si zapravo zazvao Boga. I On ti može dati nekakvu blagu sugestiju ili rasvjetljenje nekakvo. Ja shvaćam, ma nisam to ja. Nego ja danas ovaj dan prikazujem za ovu dušu među mojim precima. To je očito bio neki gramzivac koji se nepravedno obogatio, pa se taj njegov zloduh sad nabacuje na mene svojim sredstvima da se ja bavim sobom, da mu ne izmolim otkupljenje, jer će ostati i bez njega i bez svega potomstva, pa tako i bez mene. Oprosti mu, Bože, grijeh koji je učinio. Namiri štetu koju je on nanio drugima. Oprosti onima koji su povrijeđeni, prokleli njega i njegovo potomstvo, ko zna do kojega koljena, i nas sve spasi od toga zloduha. I dobro, prošao taj dan, nisam toliko puno ni važnije dao, i idem sad sljedećih nekoliko njih, jer tamo ih je 16 u četvrtom koljenu, i dođe opet jedan dan. Idem na posao u vrijeme kad su svi na poslu, autobus potpuno prazan. Stane autobus, otvore se srednja vrata, ja se primim za onu metalnu šipku da ću ući i brzo steresem ruku, jer sam imao tako realan osjećaj u ruci kao da sam primio nečije mlitavo mlako muško spolovilo. Ja sam rekao, Bože, ja nisam normalan. Kako može biti takav osjećaj kad je to hladna metalna cijev? I shvaćam, opet sam rekao, Bože, vidite. I odmah mi dolazi rasvjetljenje. Aha, ja danas ovaj dan prikazujem za toga pretka, to je očito bio bludnik neki, pa se demon bluda svojim gadostima nabacuje na me, da se bavim sobom, a ne da molim za njega, jer ako izmolim njemu otkupljenje, ostaće bez svega njegovog potomstva, pa i bez mene. To me zainteresiralo da provjerim u rodu što je bilo. Točno po ovome prvom, svađa oko diobe očinstva, isproklinjali se, ostali bez svega, eno tamo šuma pojela, medvjedi sad u našem voćnjaku se hrane. To nije ničije, tamo sve je raspalo se, jeli? A ovaj drugi je bio veliki alkoholičar i bludnik, i kad bi se vraćao doma na večer pijan, onda bi zabio nož u stol i prijetio svima da će ih pobjeći, pa su svi bježali iz kuće. Dakle, po prvom je ušla bijeda u naš rod.
Da svi pošteni radimo, nismo krivi, a ne možemo ništa imati. Ko voda sve prođe među prste, a po ovom drugom demon bluda ruši bračne odnose, ruši odnose roditelja i djece ili onemogućuje da se neko može oženiti ili udati. Evo, to su dakle posljedice tih duhova. Kad kaže to su posljedice grijeha. Posljedica grijeha je da đavo stoji dok se ne pokaje za grijeh. Rod koji je griješio mora roditi nekoga ko će priznati grijeh i zamoliti oproštenje, pa će Bog toj duši dati spas svih tih duša. Jer je njemu žao da te duše propadnu. Kao što ne može njima oprostiti zato što ne traže oproštenje, tako ne može odbiti svome mučeničkom djetetu kojeg je poslao u taj rod da izvrši to, ne bi li se spasile te duše. I obično kad ta, negdje u četvrtoj generaciji, obično kad dođe ta jedna duša unutra, to nije duša po duhu, nije to duša roda, nego je posebno opremljena duša za jedan mučenički život gdje će na nju sve zlo roda pasti, ona će priznati grijeh umjesto svih, zamoliti oproštenje i svoju muku prikazati muci Isusovoj kao zadovoljštinu za taj grijeh. I Bog će njoj rado to učiniti, a ona će ući u zasluge suotkupiteljstva zajedno sa Kristom Spasiteljem. I kad ta osoba se rodi, obično ili je neželjeno dijete, ili dijete koje ne razumije nitko unutra. Svi govori, a ovaj je nekakva posebna, pusti nju, ona fantazira, ovaj nije normalan, pusti, bježi od njega, tako se ne živi, on nije sposoban. Svojima dođeš, kaže, njegovi ga ne primiše. E tako i ti, ako si takvo dijete, niko te od tvojih ne razumije. Kad dođeš iz daleka od nekog, ne znam, iz Kanade, iz Australije, gdje si otišao raditi, tamo dođeš, tamo, i prvi dan te pita, i kad onda ideš, čovjek? Pa pazi ovoga, javi nam se kad dođeš, a tek si došao ovdje. Ne znaju što će s tobom. Ma nisu oni zli sami po sebi, nego zli duhovi roda vide njegovo poslanje, pa žele izraniti tu dušu da ne izvrši svoje poslanje. Da ne bude suotkupitelj. Ako te je Bog odredio da budeš mučenik u rodu, onda ti je i pripravio slavu Krista mučenika, i ti nemaš drugog smisla nego koji ti je Bog zadao. Dakle, ti možeš do sreće, radosti doći u tome da priznaš Bogu grijeh, zamoliš oproštenje i da se raduješ što po ono malo tvojih suza je Bog spasio čitav tvoj rod. Nisam vas htio prekidati. Netko nas već duže vrijeme čeka na liniji. Ovo je bilo jako zanimljivo, pa ćemo primiti sad ovaj poziv. Izvolite, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Čujemo vas malo glasnije samo. Ja imam jedno pitanje za gospodina Rajka. Ja ga slušam već duže. Izvolite. I ovako, vidim da stalno govori o prokletstvu ili nasljeđu prokletstva od predaka. Uh-huh. Ja imam osjećaj, ali možda se varam, zato želim pitati gospodina Rajka, pošto ja imam dvije čudne bolesti, rijetke bolesti koje je rijetko ko dobio u godinama u kojim sam ja dobila. Radi se, ne znam koliko se gospodin razumije u bolesti, radi se o keratokonusu na oba oka, što sam dobila u jako mladosti, umjesto da to inače se dobila u starosti. I problem imam sa nogom koja je odjedan put počela naticati. Pa bi pitala gospodina njegovo mišljenje o tome što bi to moglo biti. Što bi moglo biti. Hvala vam što ste se javili, Rajko. E sad, ja kad govorim, ja ne govorim o prokletstvima roda, ja govorim o duhovnom nasljeđu. Nama preci ostavljaju sve. Ostavljaju nam prijatelje ili neprijatelje. Ostavljaju nam ovoga bogatstvo ili dugove ili bijedu. Jeli, tako nam ostavljaju i svoje duhove koji onda djeluju u našem rodu. Ali međutim, postoje tri vrste grijeha koji mogu djelovati na nas, odnosno otvoriti mogućnost zlome da nas tlači. To je naš osobni grijeh. Ako se popnem na visoko pa se nagnem dolje, a piše ne naginji se jer je opasno po život, ja sam odgovoran za svoje stradanje. Mogu me roditelji baciti, a može me stranac ili susjed gurnuti. To je dakle ljudi koje susrećem u svome životu. Svi ti ljudi imaju utjecaj na nas. Recimo, mi imamo nekakvo dobro društvo, dođe neki čovjek u društvo, na jedan put se raspadne društvo jer svi imaju loš osjećaj nekakav koji je s tim čovjekom došao. Dakle, njegov zloduh sada djeluje na cijelo društvo da ga muči. Ili, mi smo u nekakvoj besmislenoj družini se sastali, nije nam ni do čega, ali ne znamo kud ćemo, dođe jedan čovjek, donese svjetlo unutra i sretni smo što smo taj dan se našli zajedno. E to je djelovanje tih duhova. Mi ne vidimo ta bića, to su živa bića.
ona su nevidljiva kao i naša nevidljiva duša. Jer zapravo čovjek je nevidljiv. Mi vidimo čovjeka samo tijelo, najmanji njegov dio, a to su zapravo kao čizme za blato, što jer to ostaje u ovome blatu ovdje, zato se i pokapa tamo. Najmanja je šteta da ti tijelo umre, jer ostane duša, ostane duh, ono što je vječno unutra. Ovoga. I zato na koji način se zaštititi, odnosno zatvoriti ta troja vrata zla u nas? Prema iskustvu Svetog pisma i mojem molitvenom iskustvu koje je donosilo plodove ne samo za mene nego i za druge ljude, jer sam ja sva svoja iskustva provjeravao i kod drugih ljudi koji imaju, da vidim je li to i kod njih tako kao što je kod mene. Znači, što se tiče osobnog grijeha, i najbolje je tako krenuti. Otići na jednu poštenu životnu ispovijed, ali je pripraviti nekako. Daj mjesec dana sebi, stavi pred Gospodina, duše sveti, sjeti me svega što se Bogu nije svidjelo u mome životu. A što je to što se nije svidjelo Bogu? Sve ono što sam učinio kad nisam imao mira. Svako uzbuđenje koje te bacilo, ili strah nekakav, ili pretjerano nekakvo ludilo, sve što nije bilo normalno, što nije bilo u onome pravom miru, kao kad ti gledaš more, kad gledaš nebo, planine, zvjezdano nebo iznad sebe ili cvijeće nekako, što nije u takvom stanju, sve ti je to od vraga bilo. Tu je nešto đavao iza tih događaja. On ti je mahao i uletio u srce. Mislim, prođe taj prizor, ali on ti ostane unutra jer si mu se otvorio. Znači, onda sam ja sebi uzeo bilježnicu i zabilježio. Vidiš što? Pa ne bude to odmah istog dana, jer moraš biti ustrajan. Ne ide to tako. Nije to naručiš, dajte mi sad, pošaljite ovdje i sad preko interneta dođe ti šta si napisao. Ne. Nego ti moraš dokazati Bogu da je tebi iskreno stalo da doznaš svaki svoj pojedini grijeh, da ga se mogneš odreći. Jer kad se odrekneš grijeha, ti više nisi u grijehu. Jeli? Osobito kad dobiješ valjano odrješenje, koje uključuje i valjanu pokoru. I tu je jako važno paziti da nakon ispovjedi, kad čuješ riječ ja te odriješim od grijeha tvojih, idi u miru, više se ne vraćaš na taj grijeh. Jer đava onda nudi kopije toga, pa ti govori, a nisi dobro, je što treba još jedan put ispovjediti, možda nije to taj pravi svećenik. Ne, premalo ti je pokore dao, daj ti još. I što se dogodi? Ljudi nasjednu na to brbljanje đavolsko sa strane poslije ispovjedi i kad poslušaju bilo što od toga, oni su đavla poslušali. Milost više ne može djelovati. Kaže, bio na ispovjedi, a trajalo 5 minuta i otišlo. Ma je, zato što si se otvorio zlome nadahnuću. Ako je Bog rekao, idi u miru, nema više grijeha, ja te odriješujem, onda nema toga grijeha, ni u snu se nemoj više na njega vraćati. I imat ćeš mir. Jer Sotona stoji ispred ispovjedaonice da ti ukrade milost koju si dobio. Jer opet ga slušaš na ovakav način. To je znači što se tiče svojih grijeha, jer ti tada ulaziš u osobno prijateljstvo s Bogom i predanje Bogu i onda možeš ova druga dvoja vrata zatvoriti. Što se tiče predaka, naša crkva ima od početka običaj prikazivati svete mise za pokojne. Ja sam protiv ove priče o rodovskom stablu. Krist nije šumar da liječi stabla, on spašava duše. Jeli? Mi imamo za taj isti fenomen o kojem se govori u našoj crkvi stoljetnu, ako ne i tisućljetnu tradiciju molitve za duše u čistilištu. I ne treba nam neki novi termin. Ovim ja ništa ne govorim loše o drugima koji to imaju, nego nemoj napuštati sebe, ne mogu ja u tuđem tijelu živjeti. Jeli? Na taj način se možeš, imaš čak Sveti Pavao tamo govori kad govori o skrsnuću, ako se neki od vas krštavaju u ime svojih pokojnih i ne smatra to loše, što se oni kad su stekli spasitelja, onda su htjeli da se spase njihovi preci, pa su se krstili umjesto njih koji se nisu krstili prije njih. Jeli? To on smatra u pozitivnom smislu tamo. Na takav način, znači, svetom misom i prilogom svoje patnje Kristovoj patnji, svoje molitve Kristovoj molitvi, oprosti im oče, ne znaju što čine jer to je prava molitva, jeli? Mi zapravo, nama Bog daje spasi tih duša. A što se tiče ljudi koje susrećemo i tih društvenih okolnosti koje djeluju na nas, tu su evanđelski savjeti. Tko vas proklinje, vi njega blagoslivljajte, jer je blagoslov oružje Božje protiv đavoljeg prokletstva, pa ti svladaj Božje oružje na taj način. Kad Isus kaže ljubite neprijatelje svoje, pa nije on rekao da mi njih nagradimo,
nego je nas htio spasiti, da ničija zloća nas ne odvoji od ljubavi. Kad nas od ljubavi odvoji, odvojio nas je đavo od Boga i tad možemo stradati tek. Zbog nas je rečeno ljubi neprijatelje svoje. Jeli? I na taj način, znači, zatvaramo i ta vrata. Zato sam ja kroz rat molio da ne zamrzim ni jednu dušu i ni jedan narod. I nisam, i ja vam ne mogu reći ovoga. Za mene sveta misa je ono što Isus kaže, ova se krv prolijeva za sve na otpuštenje grijeha. Zapravo u latinskom je pro multis, za mnoge, nije baš za sve, ali dobro. Promijenili su iz staroga običaja na takav. Znači, za mnoge, za one koji hoće iskoristiti, što se mene tiče, ja želim da se svi ljudi spase kao što to želi i Krist Gospodin. I meni je Gospa posebno 2009. godine, 10 minuta nakon ponoći, kad sam molio, kad ljudi luduju, skaču u to zlo nove godine, sekunda prije, sekunda poslije, ništa se nije dogodilo, samo su svi poludjeli i skaču u grijeh. I šta? Ljube se, grle se tamo, Bože, sačuvaj, šta sve narade. Popiju, pola godine otplaćuju poslije toga. Što se dogodilo za tu sekundu? Ništa, samo si lud postao i ostao bez svega. I bez milosti, naravno. Jeli? I tad mi dolazi riječ, kad kažem Gospo, odnosno ja sam molio se Bogu, ali to je zanimljivo, Bog je toliko nesebičan. Ja se molim Otcu, javi mi se Sin ili Duh Sveti, ili neko od svetaca, ili neko od anđela, ili Gospa i tako. Tako mi se u toj molitvi, kad sam molio Gospodina da spasi te duše koje sada luduju, dolazi mi nježni majčinski glas, po tome znam da je to Gospo, kaže, ne dajte ni jednu dušu Sotoni, makar se koja njemu sama htjela predati, zaista ne znaju što čine, velika je bijeda njihova. E mi smo Kristovi kad može Kristovo srce biti u našem srcu. Jer nema ni jedne duše što je Bog s ljubavlju nije stvorio. Nikoga On ne voli više nego nas i niko nije ni bolji ni gori od nas. Samo što mi ne priznajemo svoje zlo. Ajmo na pauzu, pola sata je proletjelo ponovno. Imali smo čak jedan poziv pa nam je i on otišao. Ispričavamo se, žao nam je. Nisam vas htio prekidati, ovo je zanimljivo, ali vraćamo se. Meni je žao da počnemo, a nismo završili. Nismo završili. Bolje tri stvari, ali da znamo što smo govorili. Tri stvari, da znamo što smo. Hoćemo na pauzu, onda ili ćemo nastaviti? Kako ste raspoloženi? Kako se vama sviđa, ja sam sluga beskorisni. Ako je sluga. Ajmo napraviti još jednu pauzu, pa ćemo vidjeti možda onu sljedeću propustimo, pa se nastavimo družiti. No. A vi gledatelji zovite, evo, tu smo. Vidimo se uskoro. Naš Bog dolazi da obećanje ispuni i spusti na nas kišu milosti. Naš Bog dolazi da obećanje ispuni i spusti na nas kišu milosti. Naš Bog dolazi, da obećanje ispuni, ispusti na nas kišu milosti. Naš Bog dolazi, da obećanje ispuni, ispusti na nas kišu milosti. Nek pada, nek pada, otvori nebeske brane, nek pada, nek pada. Na nas kišu milosti.
Dragi gledateljice, dragi gledatelji, evo nas ponovno u Moru milosrđa sa gospodinom Rajkom Bundalom. Netko nas čeka već telefonskim pozivom pa ćemo ga primiti. Izvolite, dobro večer. Hvala Isusi Marija. Uvijek je, izvolite. Iz Splita zovem. Pa slušajte, imam jednu tešku situaciju, stvarno tešku. U mojoj kući, već koja traje 10-15 godina, bili smo sretna obitelj, imam troje djece, muža sam neizmjerno volila i sve, međutim, tu kuću koju smo dobili, dobili smo u najmanju ruku s prokletstvom. Znači, moj muž je pošto po to htio doći, da mu daju roditelji, oni nisu. Kad njegova majka umrla, ima prije 10-11 godina, nikad nisu išli u crkvu, ni molili se. Meni vam je sve naopako, jedno dijete dijabetes, drugo psihički, sin isto sportaš, bio vrhunski, isto. Ovoj mi se srednjoj čeri skrbništvo vjerojatno sprema da će joj uzest već. Muž mene ne može gledat, proklinje djecu, a ide pješke u Međugorje i u molitvenoj zajednici je. Znači već 6-7 godina. Nikoga, djecu proklinje, mene. Mislim, kako bi vam rekla, pokušamo s njim biti dobri i molimo se, idemo redovito u crkvu, ali znate, ta negativna energija koju je gospodin meni, malo prije sam slušala, znači kuća je vani fasada, ljepota, ljudi gledaju kad idu, a unutra van je grobnica. Znači niko nikoga ne može, samo se svađa. Ajmo čuti šta kaže gospodin Bundalo na ovakvu situaciju. Ovako. Tamo gdje se griješi, tamo se i zli duhovi nastanjuju. Na svakom prostoru, na svakom dijelu stoji neki duh. Meni je tako jedan fotograf koji je svojevremeno bio snimatelj na televiziji pa oštetio kralježničicu pa je prešao na fotografije. Radio je nekakvu monografiju jednom likovnom umjetniku i donio mi grafit. Gospa drži Isusa i narod okolo kleči, ali toliko je agresivno bilo unutra, toliko nekakve grubosti u tim pokretima toga ugljena. Baš je teško bilo gledati u tu sliku. I što se dogodilo? Ja to iz pristojnosti uzmem, stavim na zid i počnem psovati da to nije normalno. I to samo izleti psovka vani, ali ono kao najružnije i to sa najgorim bijesom. I mislim, Bože, pa nisam normalna, pa otkud je sad ovo? Što je sad ovo? I kako sam rekao, Bože, tako bi se sjetim. Pa vidiš, otkad je ova slika došla tu, ja sam počeo tako se ponašati. Ja nju odnesem u garažu, pokrijem je tamo i kad je došao moj prijatelj, jedan akademski kipar, Jure Žaja, ja kažem, Jure, molim te, daj mi reci ko je ovaj, ko je slikao ovu sliku. A, kaže, to je jedan, ono vrijeme još je bili su mladi svi mi. Kaže, ma, kaže, on spojio nekakva dva stila od dva različita profesora, pa pravi kao neki svoj, ali nije ti on neki veliki umjetnik. Rekao, ne zanima mene kakva je to umjetnost, nego ko je taj čovjek. A on kaže, a što da ti velim, bili smo jednom u Hegedušićevoj majstorskoj radionici i moja kolegica slikarica pita, Jure, što se tako mrštiš? A ja velim, ne mogu ga slušati kako psuje, to ti je najveći psovač među hrvatskim likovnjacima. Vidite. Znači, on je naslikao takozvani religiozni motiv, ali je to naslikao duh psovke i ta slika je vlasništvo toga duha. Nastanila se na to. I kad sam to izbacio van, nestalo psovke. Tako može po stvarima biti, može u prostorima biti. Recimo, crkva se posvećuje. Ako bi se napravio bilo kakav zločin u crkvi, ne više se ne slavi misa dok se ne izvrši novo posvećenje crkve. Kad se izgone ti zlodosi, egzorcira se prostor da može Duh Boži biti unutra. Tako je i kod ovih kuća, recimo, ili prostora kad vi kupite. Tu mogu biti nastanjeni razni zlodusi od ranije još. Evo, recimo taj konkretno moj Jure kad je kupio na polju, prazno polje i u kući, novoj kući koja je napravljena, nikad kuće tu nije bilo, kaže stalno se događa nešto unutra. Na jedan put pukne čaša, sleti iz ormara, lupa nešto, događa se svašta. Rekao, ko zna Jure šta se na tom terenu dogodilo? Možda je neko ubio, bludničio, napravio neki zločin. Pa prikaži svetu misu za te duše koje su to učinile da Bog očisti taj prostor i iza toga nije toga bilo. Je li, tako da može svašta biti. U Dubrovniku imam jednog prijatelja
Kaže, kupio sam kuću na sred Straduna, jedan prostor, da imam 5 godina je moje, ne mogu ući, zaštićena podstanarka sjedi tamo i kaže, evo, ulupao novac, ne mogu ući unutra. Ja kažem, ko zna od srednjeg vijeka kad je to napravio, kakvog sve zla je napravljeno u to. Pa prikaži jednu svetu misu za sve duše koje su tu bile, da Bog oprosti te grijehe i istira to zloduhe da se može živjeti. I on meni kaže, ja prikazao 7 svetih misa, ne mora, svejedno, jedna ili 7, to je samo jedna sveta misa, ono sveto trodnevlje što je dogodilo. Ovo je duhovni ulaz zapravo u onu muku Isusovu. On kaže, ja prikazao tih 7 svetih misa za sve duše koje su ovdje bile. I zamisli, kaže, došla mi ta zaštićena podstanarka, dala ključeve jer je ona riješila, dobila stan. Na taj način, dakle, Bog je ne samo njemu oslobodio prostor, nego i toj podstanarki našao stan. Evo, na takav način. Tamo kad je nešto od ljudi koji su zločinili, od njih ne treba primati nikakve stvari. Meni kad bi dolazili ljudi neki koji su se okaljali koje kakvom magijom ili nečim, pa donesu nekakve darove, nikad to nisam htio uzeti doma. Nego sam prenamijenio čistačicama, portirima mojim, siromasima, nekakvim blagoslovio i dao neka njima to služi. Ali ne da se ja okoristim time. Tako da molite Boga da očisti taj prostor od sve zloće svih duhova i molite da Bog oprosti tim nesretnim precima koji su tako živjeli. Jer zato je Bog i dopustio da imamo muke, da se mi zauzmemo za njih. Pa kako bi vama bilo da dođete u raj i vidite da je o vašem oproštenju ovisilo hoće li te duše ovoga završiti u paklu ili u raju. Kako bi bio u raju da znam da je zbog mene neko završio u paklu? Pa oprosti mu Bože. Hoćemo primiti poziv, neko nas čeka. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Jel me se čujemo? Da, čuje vas gospodin. Zovem iz Zagreba. Recite. Htio sam reći, u stvari da živim sam od svoje 20. godine i imao sam teško djetinjstvo. Odakle je bio, da ne kažem, oprostio sam mu, ali očinci su ostali, jel? Jel možete postaviti pitanje da vam gospodin Bundalo odgovori ako može? Mislim, htio sam reći komentar jedan. Radi se o sljedećem. Ako su ortodoksni muslimani, ortodoksni kršćani, ako su ortodoksni židovi, ne vide ništa drugo nego samo to svoje, jel? Onda su, nisu tolerantni. Ja sam, imao sam brata mlađeg 5 godina od mene, ja sam išao u osnovnu školu. Znate što, ne možemo ovako, vrijeme nam curi, ako imate pitanje, molim vas da ga postavite, ako ne, nećemo moći sad dugo razgovarati. Nažalost, nećemo moći ovo. Mogu vam reći samo ovako, za teško djetinjstvo, svako onaj ko nije imao ovoga dobro iskustvo sa ocem, Bog nam je dao svetog Josipa, uzmite njega za po očima, pa će po njemu Bog otac dati svu očinsku ljubav koju niste primili. Tko nije imao dobro iskustvo majke, izaberite Gospu da vam bude majka, da vam nadoknadi što vam majka i pramajke nisu dale, pa kad to primite, neće vam više roditelji biti dužnici. Htio bih vas nešto pitati da ne ostanemo bez toga, a nalazi se ispred nas. Dakle, sami ste mi rekli, iz one vaše ostavštine koju ste bilježili po savjetu svoga župnika Frkina, ima jedan biser. Molim vas da ga pročitate večeras ovdje. Može, da. To je zanimljivo. Jer će nam proteći vrijeme, a ostaćemo bez toga. Evo, ja to već od 89. godine stalno pribilježim te riječi, jer stvarno su biseri, a da ne velim da kasnije se ispostavi da se sve je obistinilo što je rečeno. Tako se, recimo, kad sam bio u molitvi 16. siječnja 2013. godine, meni dolazi riječ, pripremi se za put svjetla. Ja sad ne znam što to znači. Ja kažem, kako? Pripravi srce za iznenađenja koja će zahvatiti svijet. Prvo iznenađenje, ovo je 16. siječnja, 11. veljače, Papa Benedikt XVI. Najavljuje odlazak iz papinske službe.
Jeli, iza toga svi ovi događaji koji su zaista velika iznenađenja uopće u povijesti ljudskog roda, ovo što se danas događa u svijetu. Ali je zanimljivo što mi je tada bilo rečeno. Kaže, pripravi srce za iznenađenja koja će zahvatiti svijet. Ne živi od navika i postignuća, nego od vjere u moju svemoć i dobrotu. I najgore ću prilike okrenuti na dobro, a perspektive uobičajenih ljudskih navika uništiti da se nitko više bez vjere ne uspije snaći. Moja je povijest, ja sam joj sudac, ja sam joj završetak. Moja će pojava na svijetu razoriti sve iluzije i neće više čovjek moći drugo činiti doli priznati da sam ja život, a sve bez mene smrt. Ja dolazim uskoro i sa sobom nosim plaću svakome. Moj je dom srce čovjekovo. Zato će pred mojim domom i čeznuti sve patvorine hrama Božjega što su ih ljudi gradili da me isele iz svoga srca. Meni ne treba vaše kamenje i vaši dragulji. Dragulji su Božji sveti njegovi, a ja sam kamen zaglavni koji ih povezuje u vječni Jeruzalem moje svetosti u vama. Vrijeme milosrđa je prošlo, posljednje još primamo srce, a onda će zemlja utonuti u mrak iz kojega se nitko od pozemljara neće moći izvući. Vi ćete biti sa mnom jer reko gdje sam ja, ondje će biti i sluga moj. Ne žali nikoga od onih koji propadaju jer su me imali u sve dane svoga života, ali me nisu htjeli. Tvoja ljubav ne može biti veća od Božije, ni tvoje strpljenje veće od očevog strpljenja. Kad dođe čas, pripravan budi predati se posljednji put vjerom svome Bogu, a onda ćeš biti njegov zauvijek i biti sa mnom u njegovu raju. Ovaj progon koji mora doći da otpadnici iziđu iz crkve, neka te ne prestraši. Anđeli moji uz vas stoje, ni vas, vlas vam s glave neće pasti. Ljubite se vi koji ste moji kao što sam ja ljubio vas i život svoj za vas predao. Vaše vrijeme dolazi. Po vama ću obnoviti svijet. Ustrajnost u vjeri, ufanju i ljubavi želim. Sve ostalo će Duh Sveti dometnuti da se Ocu mognete svidjeti. Mir vama, narod svjetla, pozivam u svjetlo. Obasjani ćete biti sjajem moga lica i osnaženi snagom moga srca. Amen. Hvala vam na ovome što ste podijelili s nama. Netko nas čeka pa ćemo primiti poziv. Halo, dobra večer. Hvaljen Isus i Marija, dobra uvijek večer. Izvolite, dobra večer. Zovem iz Osijeka. Slušamo vas. Ovako, ja sam prije nekih 18 godina Bogu obećala da ću ići baš svake nedjelje na misu. I lako je to kad sam kod kuće, ali meni se dogodilo da sam na Pelješcu, na primjer, crkva, ova misa subotom umjesto nedjeljom, ajde, to sam podnijela nekako, nisam išla u nedjelju, subotom znam da je bilo vjerovanje, znam da je nedjeljna misa. Da li vrijedi kao nedjeljom, da, to biskup ima pravo propisati, tako da, dobro. Ali me zanima, ako se negdje nađem ili ako bi putovala u neku zemlju nekatoličku, ako, jednostavno ako se dogodi da ne mogu prisustvovati nedjeljnoj misi, mogu li ja to nekako nadoknaditi? Ja mogu zamoliti Boga da mi oprosti, ali to mi nije cilj, ja želim nadoknaditi. Dobro, ajmo čuti što kaže gospodin. Bog zna da nismo savršeni. Isus nije... sjetite se onoga što je u Božićnoj noći rečeno, što su anđeli govorili. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje, a ne mir savršenim ljudima. Bog zna da smo nesavršeni i Bog zna da smo nejaki. Prema tome, On ne traži od nas više nego što možemo. I meni kad je rekao Rajko, ako možeš, pričešćuj se svaki dan. Nije rekao pričešćuj se svaki dan da ja imam krivicu za to što je bilo nekih dana kad nisam mogao. Znači, ako su okolnosti takve, bez obzira, ako ne mogu zato jer mi dođu gosti ili se netko protivi u obitelji ili bolest nekakva dođe ili ne znam, uhvati me loša snaga da jednostavno ili zaboravim ili nemam snage izići iz kuće, nije problem u tome. Bitan je moj unutrašnji odnos prema Bogu. Kad god dođeš, dobro si došla Bogu. I Bog ne zbraja, On ne vodi spisak naš broja svetih misa, ne spašava nas broj svetih misa, nego naša ljubav prema Gospodinu, jer kad nekog voliš, rado ćeš mu doći. Pa kad ne možeš doći, voliš ga i onda i zna onaj da ga voliš, ali eto, bila si spriječena pa nisi došla. Zato ne daj se krivici,
Jer postoji demon krivice koji muči dobre duše, svete duše. Nikad taj, po čemu znam da je demon? Po tome što ni jedan pravi razbojnik, grešnik, bludnik, ubojica, lažac, vračar nema osjećaj krivice. Jer kad bi imao osjećaj krivice, ne bi tako predano radio zlo za toga svoga gospodara. Po tome znam da krivica ne dolazi od Boga. Dođite istini, istina će vas osloboditi. Ili uzmi usporedbu, ako imaš djecu, svome djetetu. Pa ne trebaš ti, tvoje dijete, zaraditi tvoju ljubav. Tebi je dosta da dijete ne čini zlo koje je činilo i ne tražiš od njega nešto više. Zato ne kažnjavati, nego se raduj kao otac rasipnome sinu. Bijaše izgubljen i evo vratio se, našao se, razočarao se u onaj put. Hvala ti Bože da konačno ovoga si na pravom putu. Znaš, evo tako, ne daj se duhu krivice i nemoj zbrajati ništa. Isto, jer postoji taj jedan đavao koji broji godine, osobito kod ovih djevojaka koje nisu uspjele ući u brak, onda počnu brojati godine. Ajme 25, nisam se udala, ajme 28, ajme 30, 35, 40. I onda im dušu pojede taj đavao koji broji godine. Ja im kažem, pa sjetite se Abrahama. On je vjerovao da je muško i nikad nije prestao. I on je vjerovao da je kao muško pozvan da bude otac i nije prestao vjerovati da će Bog, ako hoće, njemu dati da bude otac. 100 godina nije bio otac. 100 godina. Nakon 100 godina vjere, Bog mu daje priliku da bude otac. I onda pitam ljude, znate li koliko je Abraham imao djece? Pa kaže, ovi jedni kažu jedno. Onda ovaj drugi ispravlja svećenik, kaže, nije nego dvoje, Išmaila i ovoga Izaka. Ja kažem, nije. Pa koliko je imao? Ha, reko, imao ih je osmero. Ma kako osmero? Ja jedan put u kuhinji nešto kuham tamo i meni kroz glavu prolazi ketura, ketura. Ko je ketura, mila majko? Nikad nisam čuo. Zato uzmem onaj CD KS-a i upišem ketura da mi izbaci iz Biblije. Abrahama druga žena, nakon što je sahranio Saru, nakon što mu je Izak imao neki 37 godina, dakle, odradio je cijeli jedan brak sa Sarom, nakon stote još se jednom oženio i tamo ketura rodila još 6 djece. Nećeš zakasniti, ne daj se u vrijeme utopiti. Zna Bog, bit će. Isto tako ove što nisu mogle imati djece, ne znam, ona Samuelova majka, pa ne znam, sveta Elizabeta, pa ovoga sveta Ana. Dobila je jedno dijete, ali kakvo? Nemojte količinom mjeriti duhovne stvari. I nemojte vremenu podlagati ono što vječnosti pripada. Vjeruj i bit će ti, pa makar za 1000 godina. Hvala na ovome. Imamo poziv pa ćemo ga primiti. Izvolite, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Voljeni Isus i Marija, zovem iz Zagreba. Uvijek, izvolite. 67 godina sam, doktor sam pravnih znanosti, proveo sam 12 godina u hrvatskoj diplomaciji, supruga mi je poginula dok sam bio u diplomaciji, ja sam ostao sa 6 djece. Bogu hvala, sve sam ih odigrao. I žive mi u inozemstvu. Ja sam ranjen sam u Vukovaru. Bogu hvala i uspio sam me evakuirati u prilikom prve evakuacije ranjenika. I sada živim sam. Praktični sam katolik. Idem na svetu misu. Molim se dragom Bogu. U molitvi zaspem, s molitvom se probudim. Prvo mi je ujutro pomoliti se Oče naš, zdravo Mariju, hvala Otcu, zahvaliti dragom Bogu na još jednom danu i onda krenem u obavljanje svakodnevnih poslova. Stambeno sam riješen, imam pristojnu mirovinu, ali sam sam i osjećam jednu strašnu tugu.
imam potrebu otići na onu jednu svekoliku životnu ispovijed. Dakle, molim savjet gdje da se obratim, gdje da odem na svetu ispovijed. Čini mi se da će mi to donijeti mir u duši. Osjećam nemir u duši. Sigurno će donijeti, a sad teško mi je reći gdje je. Zagreb je prepun svećenika. Ne znam, ako sad na radiju kažem neko ime, bojim se da ću zatrpati svećenika pa ga upropastiti ako svi navale njemu. Tako da mi je teško, to osobito mi je teško javno reći, recimo, ovisi i gdje živite u Zagrebu, na kojem kraju, pa ne znam. Ali može se pitati. A pitajte tamo. U svojoj župi ili pitajte, negdje pa. Ne, dakle, ima jedan, ja ću vam reći jedan kriterij duhovni po kojem ćete znati gdje ćete se dobro ispovjediti. Sasvim slučajno se dogodilo, a nije zapravo ništa slučajno, gdje me gospodin poučio po jednom primjeru. Bilo je više takvih osoba, ali recimo sjećam se jedne žene prvi put kad je to bilo. U svojoj muci toliko je sve te svoje frustracije iz područja spolnog života i ona to izbacila sve vani i govorila i na kraju stane, kaže, ja nisam normalna. Pa ja ovo ne bi nikad ni najboljoj prijateljici rekla kamo svećeniku. Kaže, pa ja sam vama sve to rekla. Kaže, ne mogu vjerovati. I to mi je zapravo bio povod da shvatim, rekao, znate što, gospođo, sad ću vas nešto najozbiljnije pitati. Jel se vi bojite zraka kad se skinete u svojoj sobi do gola i pređete do ormara da se presvučete u novu robu? Ne, zašto bi se bojala? A jel se stidite zraka? Ne. A jel se bojite vode kad se idete kupati? Pa ne, kakva su vam to pitanja? A jel se stidite vode? Pa ne, što vi to govorite? Rekao, vidiš, takav ti je Duh Sveti ko voda i zrak. Kud god ideš, on se razmiče, jer ti neće prepreku nikakvu staviti, ali ti odmah sklapa se iza tvojih leđa da ti bude što bliže ako ti treba što pomoći. Kad sretneš osobu pred kojom imaš osjećaj takve slobode da ne reagira ni strah ni stid, to ne znači bestidnost, nego ni stid kao obrambeni alarm u nama, je li? Onda budi sigurna da je u tom čovjeku Duh Sveti, pred Duhom Svetim smiješ sve reći. A što se tiče intimnijih stvari za ispovjedi, obično iz dva razloga savjetujem, te stvari ne ispovjedajte kod svećenika kojeg poznajete iz dva razloga. Svaki čovjek ima svog najboljeg prijatelja. Stavit ćete svećenika u kušnju da nekom svom prijatelju to povjeri. Ovaj ima svog najboljeg prijatelja, ona i svoga. I tako će cijeli vaš krug za čas saznati što ste ispovjedili. Dakle, da vas zaštiti. A s druge strane, da zaštitite svećenika, da on ne oda ispovjednu tajnu, što je najveći grijeh za svećenika. Evo, znači, zamolite Gospu, nek vam da nađe takvoga svećenika pred kojim ćete moći otvoriti i onda pogledajte gdje se osjećate slobodni. Sigurno će Duh Sveti vam nekoga na životni put poslati ili ćete naići na nekoga da ćete vi imati osjećaj duboke slobode pred tom osobom. I onda kod te osobe, bitna je zapravo slobodna volja. Nije bitna količina riječi koje ćete izreći ili detalja koje ćete iznijeti. Nego kad čovjek vidi, kad Bog vidi čovjeka da je svim srcem se otvorio, njemu je to dosta. Imamo poziv, ajmo ga primiti. Halo, dobro večer. Dobro večer, zovem iz Zagreba. Izvolite. I vratio bih se možda na grijehe otaca. Uh-huh. Imam mir u duši, životnu priču jako tešku, ona nije sad važna. Pitao bih gospodina o 33 gregorijanske mise za pokojnike koji su radili velike, velike grijehe. Hvala lijepo. Hvala vama. Pa evo, ja sam na ovaj svoj način, kad sam pročitao tu prvu Božju zapovjed, za moje neprijatelje kažnjavat ću grijeh do trećeg i četvrtog koljena, za pravednost blagoslivati 1000 puta. I kad sam molio, kao što sam govorio negdje tamo na početku emisije, otac i majka 2, djedovi i bake 4, pradidi prabake 8, šukundjedi šukumbake 16, 2, 4, 8 i 16, to je 30.
To je onih 30 Isusovih godina i ako hoćete još zahvalu presvetom trojstvu tri mise, to je 33 Isusove godine. Izgleda, ne mogu tvrditi, ali se meni čini da te gregorijanske mise upravo isto nešto čine, pokrivaju to do trećeg i četvrtog koljena. Tako, i tu nastaje otkupljenje, jer Bog ne spašava na brojeve. Ali ti brojevi nešto ipak moraju imati značenje, jer postoji, recimo, što se tiče ovih trodnevnica i devetnica. Zašto crkva ima trodnevnice, zašto ima devetnice? Zato što je Bog presveto trojstvo. I kad se ti Bogu moliš, ako ti nešto činiš tri dana za redom, ti zapravo častiš Boga kao sveto trojstvo. Otac, Sin i Duh Sveti. Tri dana. Znači, to je vrlo ozbiljan čin kojim priznaješ Boga svetog trojstva. Jeli? Ali ako ti hoćeš počastiti Boga presveto trojstvo kao Oca u trojstvu, Sina u trojstvu, Duha Svetog u trojstvu, 3x3=9. I meni se tako razjasnilo, nisu mi rekli, ali mi je očito da to ima taj brojčani način izraza i govora. Jer mi možemo govoriti riječima, možemo govoriti rukama i prstima, možemo govoriti mimikom lica, možemo govoriti neke stvari i brojevima. Imamo poziv, ajmo ga primiti. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobar večer, izvolite. Htjela bih postaviti... Jako vas loše čujemo. Nešto nam put sketa veza. Malo, malo samo da glasnije ili prekida, telefon prekida. Signal, nešto, da. Htjela bih postaviti gospodinu Bunzalu o pitanje. Može. Imamo pitanje osoba koje su davno umre, ali sam čula da su oni proklinjali, psovali, vjerovali u Boga. I sad po crkvi ja sam shvatila da su oni da osobe koje nisu poštivale Boga i tako, kad čovjek umre, odmah ide na sud, odmah se opštenjuje zna da li otišao taj pakol u cipište. E sad, kako me, koliko sam razumjela Rajka Bundela, te osobe htjelo na nas, nešto znanja, recimo nekim našim ponašanjima, na uspjehu, radu u životu, kako to sad povezati s time, ako su fizičke osobe čiste od grijeha, mi se možemo na njih moliti. Ako to piše u raju, ne trebamo. Jako, kako za osobe? Jako vas loše čujem, ali probat ćemo. Jeste uspjeli, gospodine? Prekidalo je svaki čas tako da mi nije baš cjelovito što sam čuo. Možda probati sa fiksne linije, ako možete nazvati, jer ovo je bilo baš nerazgovjetno. Bog hoće da se svi ljudi spase. I on stvarno čeka do zadnjeg trenutka. Evo, sjetite se onoga primjera lijevog i desnog razbojnika. Zašto je Isus morao čekati do kraja? Da dobije zadnju odluku jednoga i drugoga. Mi ne znamo u zadnji čas što je duša rekla. Mi ne možemo ni za koga reći on je završio u paklu ili u raju. Ako imamo tamo samo jednu sigurnost za onog razbojnika koji ni jedno jedino dobro djelo u životu nije napravio samo zato što je Isusa pogledao, kaže još danas ćeš biti sa mnom u raju. Nije rekao idi Petru nek ti određi nekakvu tešku pokoru pa za 7 godina mi dođi pa ćemo vidjeti što ćemo s tobom. Bog ne postavlja takve, ljubav ne postavlja zamke duši, nego se veseli kad se duša obrati, ali ne prisiljava dušu da ide u raj. Bog, slobodni Bog, hoće slobodnog čovjeka koji ga iz svoje slobode ljubi kao što on njega. I zato je duša stvorena radi Boga koji je vječan da može vječno živjeti. Zato je duša besmrtna. Iz ponude Božje da živi s njime. I ona ne može ne biti besmrtna. Jer je Bog nju pripravio da bude saveznica njegova. I zato kad neko kaže završava u paklu, pa ne završava zato što Bog se veseli da muči tu dušu u paklu, nego ona ni jednu ponudu Božju nije htjela prihvatiti, nego se sama opredijelila za put koji vodi u pakao. I onda što će drugo Bog reći nego kao Judi, Juda što misliš činiti, čini brzo, i on ode na vješala. Umjesto da se ispovjedio kao Petar. Imamo poziv, pa ćemo ga primiti. Halo, dobar večer. Dobar večer. Večer, izvolite. Ovako, ja zovem iz Zagreba. Ovako, moj suprug je umro prije, sad bude 8 mjeseci. I on je umro bez ispovjedi, naglo se je srušio i nisu ga mogli spasiti. Tako je umro bez ispovjedi, bez svetog sakramenta, a što je najbitnije, on uopće nije išao niti u crkvu, a nije baš i bio neki vjernik.
Pa me interesira, ja bih vas lijepo pristala, gospodin Bubalo, kakvu molitvu da ja molim za njegovu dušu? Jer me nekako strašno proganja, otišao je tako. Ja sam išla u crkvu, molila sam, molim se za njega i dalje, i božansko milosrđu i sve. Ali opet imam nekako, ne znam kako da molim za njegovu dušu, jer mi je otišao samo tako. Boži sud ne počiva na objektivnim principima. Da. Bog razumije vrlo dobro svaku dušu u kakvu je situaciju stavio. Nitko nije birao od koga će se roditi, u kojem će domu živjeti, kojoj će religiji pripadati. Bog je to dao dušama. I on ima jednu rečenicu koja to sve objašnjava. Kome je više dano, od njega će se više iskati. Mi koji imamo dar vjere, naš grijeh je puno teži od onoga koji nema dara vjere, pa je griješio možda i teške. Čak Isus kaže, onaj sluga koji nije znao pa griješio, dobit će malo batina, koji je znao pa sagriješio, dobit će puno batina. Zato nemojmo suditi o dušama. To je najprije veliko je siromaštvo kad neku dušu Bog pošalje u neki rod gdje živi bezbožno, gdje sve zlo padne na taj rod. Nije duša kriva za to, nego je poslana tu. Posljedica toga grijeha je da je ta duša, to nevino dijete, živjelo u nevjeri cijeli život, jer su ga tako odredili i roditelji i sredina, osobito naše vrijeme koje je neprijateljsko prema Bogu, antikristovo vrijeme do kraja i to je na vrhuncu. Prema tome, teške su okolnosti i Bog ne sudi tako kao i mi. I nije korisno se ni baviti time jer se duša spasila ili nije, nego ljubi i Bog će na vapaje tvoje učiniti. Jer postoje dvije vrste spasenja prema onome kako Isus spašavao ljude. Postoji spasenje onih koji su izravno tražili, pa je Isus onda im učinio. Što hoćeš da progledam, ajde progledaj. Dakle, na izravnu vjeru. A postoji onaj prizor kad su raskrili krov iznad Isusa, pa spustili oni ljudi uzetoga pred Isusa i piše tamo lijepo. Kad Isus vidje njihovu vjeru, onih koji su ga donijeli, reče uzetome, ustani i hodi. E vi ste u poziciji tih što kroz krov spuštaju Isusa svoga muža dolje. Što znači kroz krov? S neba. Kako s neba? Jer tvoja je duša u nebu kad vjeruje u Boga. Jer tvoj Krist je u nebu, odnosno naš Krist je gore. Mi se kroz nebo obraćamo i silazimo do njega koji dolje leži. I onda na tvoju vjeru će Bog reći, evo, utješit će tebe, evo, spašen ti je muž. Jeli? Ne spašavaju se svi izravno. I zato smo i pomiješani. Uvijek na jača leđa Bog je okačio nekog slabog da ga vučemo. To još nisam vidio nekakav sklad ovoga, osobito u bračnim odnosima, da su dva sveca sklopili brak. Ne, nego moraš vući neku lešinu na sebi, ne lešinu u smislu da uvrijedim čovjeka, nego nekog siromaha koji dušu zarobljenu u toj lešini od roda. Kad god pogledam sebe u ogledalo, ja se čudim ko je taj. To je stranac za mene. Moja duša je netko sasvim drugi. Znam jednu krasnu dušu, jednu djevojku, onako, baš, ja sam mislio, ona je onako malo niža, frčkaste kose, energična, sva pršti. Kad sam je ja vidio poslije, pa ona vitka ko vlat, kose, crna potpuno, potpuno drugčije. Ja sam bio šokiran. Pa je li moguće da je to ta duša? I ona kaže da ima osjećaj kao da je zatvorena u nečije tuđe tijelo. Rekao je, to je tijelo roda. Zato svi mi imamo potrebu pred ogledalom nešto popraviti na sebi. I sramimo se nekakvih svojih slika, jer duša naša nije to što se vidi. Ovo što vidite, ovo je slika moga roda. I koliko je naš rod otpao od Boga, toliko smo i mi nagrđeni od te božanske ljepote. Prema tome, mi tu lešinu roda trebamo donijeti Kristu. Ako ne me dao vjeru, po nama će se spasiti. Po nama. Sjetite se jednog Abrahama koji moli za cijelu Sodomu. Pa Bog ne postavlja granice, nego ga je sram pitati bilo ispod 10 ljudi ako se nađe pravednika, hoće li se spasiti. Ma hoće. Prijatelju moj, koliko god tražiš, toliko ću ti dati. Tako vjerujmo u svemoć i dobrotu Božju i beskrajnu Božju ljubav. Jer neki će živjeti po našoj vjeri. Imamo poziv pa ćemo ga primiti. Polako se već približavamo onome dijelu završetka ovog našeg druženja i molitve, pa ćemo još eventualno nakon ovoga jedan poziv moći primiti. Izvolite, dobro večer.
Dobro večer, poštovanje. Zovem iz Osijeka, imam 32 godine i majka sam dvoje djece. Pa unazad 6 mjeseci mi se život apsolutno promijenio i doživjela sam jedan veliki preokret. Naime, sad sam u biti od gospodina sam dobila tu jednu spoznaju i mir i to grabim i dalje. Sad shvatila sam da je moj život jedan laž, jedan paralelni život s mog supruga i ja sam kroz to vrijeme prihvatila cijelu tu situaciju i shvatila da je gospodin tu mene pozvao da se ja promijenim, ali evo ja još nekako vjerujem da je moguće obraćenje mog supruga koji apsolutno nema veze sa vjere, nema veze sa crkvom, još što više se izruguje na taj neki način, ali ja onako vjerujem gospodinu, jer ako šta je on, šta je njemu, on je isavao, upavao, njemu su čudesa moguća. Evo, teško mi je, ali uz gospodina je sve moguće, pa vas pitam, da li vjerovati dalje? I mislim, naravno da vjerovati, ali je li moguće obraćenje jednog čovjeka koji ne poznaje vjeru i koji nikad nije upoznao gospodina? Isus kaže, ljudima je nemoguće, ali je Bogu sve moguće. Ja vam za svjedočanstvo mogu reći, u zadnjih nekih par mjeseci 4 bračna para su pukli doslovce. Dogodili su se ili preljubi ili pokušaj bježanja u preljube i to je bila katastrofa. Jedan, drugi, treći i četvrti isto. Molili smo neka Bog zaštiti svoje tvorevine, sve te brakove i neka istjera iz tih brakova one koje je đavao poslao. I neka prisili zle duhove tih zloduha u tim zavodnicima koji su došli u te brakove da pokažu jasno svoje lice, da te duše vide istinu, a ne da žive u magli i iluziji. I na kraju, evo, mogu posvjedočiti, jedan, drugi, treći i četvrti su se vratili natrag. Ove duše koje su ko u bunilu bile, došle su k sebi jer su bile pod utjecajem zla. I što se očitovalo? Najviše su nastradale po internetu gdje slušaju, gledaju tamo, ne znam, žene iz tvoga susjedstva, jedan je gledao tamo, ovaj je gledala isto nekakve tamo, kaže, cijele dane visi na internetu i to te osvoji. Ili recimo pornografija, to je najmoćnije oružje za razaranje brakova. Ja se sjećam jedan put kad je ovaj progonitelj crkve jedan put prolazio kraj jedne kapelice, kaže, ovaj se ovdje župnik vrti ko jarac na ražnju, njega bludnost razdire, on se s time ne može nositi. Ja kažem, otkud ti znaš za to? Jer je njega kardinal premještao par puta, uvijek je negdje ostavio neku ženu i dijete. Kaže, pa znam kako smo mi komunisti vodili rat protiv svećenika. Kaže, vidio sam tamo na oglasnoj pločici jednu malu porno sličicu. Normalno je da će to svećenik skloniti, da ne sablažnjava župljane, ali nije problem što on vidi, nego kad je on uzeo tu sličicu, ta sličica je bila na magijskom obredu, na njega je zazvana magija bludnosti i tog trenutka je na njega sišao taj demon bluda i kaže, a on od njega nije jači. Vidite, znači ako može jedna porno sličica, samo što je dodirnuo rukom, uništiti jednog svećenika, što može porno industrija danas? I ja kažem, danas Sotona, odnosno Antikrist, koji upravlja ovim svijetom, razara brakove na dva načina. Vrlo zanimljivo na koja dva načina. Muške budi po noći da idu, ne znam, u 3, u 4 na internet gledati pornografiju, a žene tjeraju muževe da mogu čitati ljubavne romane do 2, 3 u noći. Jer su žene osjetljive na riječ, zato što je njihovo poslanje duh, ljubav, Gospa je zaručnica Duha Svetoga, a riječ Božja se utjelovljuje u muški dio ljudske naravi u Krista i prenosi službu riječi na apostole, svećenike i očeve obitelji. Pa su onda muški su osjetljivi na duha, jeli? Odnosno na tu nježnost koju žena ima i zato i preko mami, preko pornografije, a žene kroz te ljubavne priče tamo. Evo, to je bajka, ja sam htjela tako živjeti, a ko je ovaj s kojim ja živim, sugerira taj zloduh iznutra. I upravo se kod zadnjeg slučaja dogodilo to.
da je ova pala u očaj, da nikad nije tako doživjela ljubav kako je ona željela. A eto, jeli, nakon što smo molili, ma samo što sam prikazao i na svetoj misiji još zamolio dvije duše u koje imam povjerenja, dajte da se taj brak spasi. Evo, javlja mi taj muž, kaže, ona došla potpuno k sebi, žao i ispričala se, izišla iz toga. Ako je vidiš, a kaže, ja sam bio u opasnosti, odlučio sam bio napustiti brak i obitelj i otići u drugi grad, početi život iz početka, jer je pisala mu da ga mrzi, da ga ne podnosi, da ne znam što, sve skupa. I onda sam u snu sanjao. Sanjao sam, kaže, nekakvu ruševnu staru kućicu, punu smeća i nekakvih pokidanih papira dolje i kaže, vidim nju gdje plače i drži svjetiljku koju nema svjetla, ovaj fenjer onaj nekakav, jeli. I onda sam, došla mu je nekakva riječ da je on shvatio da je krivo pogriješio, pa čim se probudi odmah se pokajao zbog toga. Rekao, vidiš, to što si ti nju sanjao sa tom ugašenom svjetiljkom, to je duša iz roda koji je napustio riječ Božju koja je svjetlo. A to smeće što je dolje od pokidanih papira, to ti je pokidana Biblija. To ti je to smeće koje je od života kad se odbaci riječ Božja. Ona nije kriva što se rodila u takvom rodu. I trebalo je doći vrijeme da je u trenutku kad je ona pala u vražje ruke, da ti koji nisi u tome da oprostiš joj kao Krist, da iz tebe Krist ovoga pomogne je da se spasi. I čim smo to napravili, čim smo Krista zazvali, taj đavo je otišao, ona je progledala, kaže, ja sam joj govorio, napisao tamo ovoga, da sam je izabrao, da je ovo, kaže, ona to nije vidjela. I tek kad sam joj ponavljao, rekao, pa pogledaj što ti piše u porukama, što sam ti pisao, onda, pa ja to nisam, kaže, shvatila tako. Jer to ti đavo okrene. Prema tome, isplati se umrijeti za dušu, jer to je i Krist učinio. Samo tako ćeš uskrsnuti. A mislim da se to isplati, jer svaki život završava smrću tjelesnom, ali je pitanje što će s dušom poslije biti. Neka ti Bog pomogne, duža, muža spasi i nek se veseli vaša obitelj. To je moja želja, vjerujem i Božja. Imamo još jedan poziv. Ja mislim da ove večeras zadnji nećemo stići više razgovarati s gledateljima. Izvolite, dobra večer. Imam samo jedno kratko pitanje. Gospodine Rajko, kako se zaštititi ljudi koji vam rade magijske prakse, okulte prakse? Tebi, gospodine, predajem parnicu svoju, ti se bori protiv mojih neprijatelja, tako stoji u psalmima. Ja sam u jednoj nevolji svojoj, nisam htio neku gadost izvoditi u kazalištu, pa su mislili da sam poludio, da nisam normalan, da me treba izbaciti iz kazališta. I kad sam čuo da je bila jedna tema sastanka da me se izbaci kazališnog savjeta, ja sam bio član savjeta pa me nisu pozvali. I kad su mi rekli da se to dogodilo tamo, ali nisam znao ko je, bio sam onako baš, presjeklo mi je srce i rekao sam, Bože, pa što sam ja to napravio da sad savjet raspravlja da me izbaci iz kazališta. I kad sam došao doma, ja znam da treba moliti, ali ne znam što ću moliti. Pa rekao, ništa, uzet ću psalme, pročitat ću ti tri psalma tako da se zna da sam molio za ovu nakanu, a ti znaš šta ćeš s ovim. I tamo nađem između 30. i 40. iz dva psalma sam skrojio te svoju rečenicu. Tebi, gospodine, predajem parnicu svoju, piše u jednom psalmu, a u drugom, ti se bori protiv mojih neprijatelja. I otkad tako molim, sve magijske napada i zloće i koje kakve zamke što mi postavljaju odreda padaju. Na kraju su ti ljudi tražili ovoga oproštenje. Taj mi je jedan režiser koji je bio u tome, on me molio, kaže, oprosti mi, molim te, nisam znao da će to poprimiti takve razmjere. Rekao, ne znam ništa, znam da smo slabi, da griješimo, najnormalnije da jedni drugima opraštamo. A kolegica jedna koja je bila nešto povrijeđena, nisam htio izvoditi nešto perverzno, pa je tako ona doživjela da je povrijeđeno je dostojanstvo. Kad je ujutro išla pjevani stepenice, grize neki sendvič i kad me ugledala, stisla me, drhti, trese me cijeloga, oprosti mi, molim te, oprosti mi, tri dana i tri noći nemam mira zbog tebe. Ne znam koji me đava otjerao da govorim protiv tebe. I tu sam vidio da što je kad Bogu predaš parnicu, tri dana i tri noći nema mira duša. Dok se ne pokaje. Zašto? Ne zato što Bog se iživljava na njoj, nego što je čupa iz vražje ralja da je spasi. Jer se ona pokajala.
i postala moj najveći branitelj. Dok god sam bio u kazalištu, nije dala protiv mene ni jednu riječ reći. Moram vas pitati, idemo prema kraju, polako prije ove molitve završne. Ljudi su pitali prošli puta, sigurno će biti ih upita i nakon ove emisije. Kako mogu doći do vas? Gdje mogu razgovarati s vama? Telefonski broj se ne može vaš dobiti. Mislim, da ih malo uputite. Najkorisnije vam kad god odete pred presveto, pred oltar ili na svetu misu, tamo ćete mene naći. I tamo ćete najviše dobiti. A s druge strane, ja nisam spasitelj, nego svjedok spasa. I obiteljski sam čovjek, ne mogu, moja obitelj dosta trpi od toga. Ne mogu svaki čas biti na telefonu jer je, ja ništa nisam stavio na internet. To su sve ljudi sami stavili tamo i sad zove čitav svijet. Od Kanade, Australije, čitave Europe, tu iz cijele Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, iz Vojvodine, s Kosova, ne znam odakle me sve ne zovu. Ne mogu se svima, ne stignem se svima javiti, a ih koga god primim najmanje 45 minuta prođe, to jednostavno toliko sati u danu nema. Tako i na nepoznate brojeve ne odgovaram zato što ne mogu prihvatiti. Kad mi pošalju poruke, isto tako. Ne otvaram dok ne dođe vrijeme da mogu otvoriti, jer ako otvorim onda ne znam jesam li riješio ili ne. Ali ono što vam mogu reći, i Bogu sam rekao, Bože, tko god me zazove ili poželi čuti se sa mnom, iste sekunde ja ga tebi predajem, ti znaš što treba činiti pa mu učini. Želim biti ko prozorsko staklo kroz koje sunce ulazi u sobu pa grije one unutra. Dakle, čim me zatražite, neka sunce Božje ljubavi siđe onog trena na vas. Ne želim vas sebi oteti. Sam Gospodin mi je rekao, kome god dopustiš da se naveže na tebe ili se ti na njega navežeš, toga si meni oteo. A ja ne želim Bogu otimati duše i ne želim ovoga da budem nekakav idol. Nema veće, ja samo jedan spasitelj, Isus Krist. Ja sam ga tamo našao i ne zovem nikoga da... Zovem ljude da mi pomognu u molitvi jer hoću da se crkva za mene zauzme. Svakako. Mogu mnogima izmoliti svašta, ali sebi ne mogu ništa, meni mora nešto crkva. Imam jedno korisno iskustvo kad sam bio u jednoj velikoj, velikoj i preteškoj muci. Onda sam rekao, Gospodine, pomozi mi po svetoj crkvi svojoj, jer ja više ni disati ne mogu, ni znam više što bi. I od tada su počele me zvati neke duše da su dobile poticaj da za mene mole. Oni koji hodočaste prikazuju hodočašće za Rajka Bundala i njegovu obitelj, oni koji poste postove, oni koji idu svaki dan svete mise, oni koji mole svetu krunicu, svete krunice. I tako me jedna žena negdje iz Bosne nazvala, po predbroju sam vidio da je Bosna, ali nije, ne znam joj ni ime. Kaže, jeste li vi Rajko Bundalo? Jesam. Hvala Bogu da sam vas našla. Rekao, što vam mogu, gospođo, pomoći? Ne tražim ja vašu pomoć. Pa zašto ste me zvali? Ja vam idem svaki dan na svetu misu. Meni u zadnjih 6 mjeseci na svakoj svetoj misi na početku dolazi riječ, prikaži ovu svetu misu za Rajka Bundala i njegovu obitelj. Ja ne znam ni postojite li. Pa sam pitala, jedva doznala da postojite i ja sam jedva našla broj samo da provjerim je li to istina. 6 mjeseci svaki dan. Prema tome, Bog sluša naše vapaje. I Bog hoće da uđemo u zajedništvo svetih. Zato izaberite sve svece i svetice Božije i sve svete anđele Božije da vam budu pomoćnici i zaštitnici u borbi za spas. Pa ono što vi ne možete, mogu oni. I tu sigurno Sotona neće pobjeđivati. Hvala vam i na ovome. Evo, ostale su nam posljednje 3 minute, pa vas molim za ovu završnu molitvu koja se zove molitva za tebe, znači za svakog od naših gledatelja, sve koji nas gledaju večeras. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O Bože ljubljeni, milostivo pogledaj sve nas, svoju djecu, koji smo ti sada srce otvorili. Spomeni nas se po žarkoj svojoj ljubavi, ne uskrati nam te ljubavi. Priteci nam u pomoć snagom svoga duha, svoje istine i svih svetih svojih. Neka po zapovjedi tvojoj svaki zao duh i nečista sila odstupe od nas i ne čina nam više štete. Primi svu našu patnju, sve naše molitve i suze na istu nakanu na koju su ti prinosili Isus, Marija i svi sveti tvoji. Da proslavljena bude velika ljubav tvoja i spašene sve duše koje traže spas i posvećenje. Sve na veću slavu tvoju neka bude, Gospode, i spasenje duša. Tebi,
trojedinom Bogu, slava, čast i moć uvijek i neka je blagoslovljena Presveta Djevica Bogorodica Marija, zaručnica Duha Svetoga, po kojoj Duh Tvoj djeluje na crkvu i na nas. Sve što trpimo, što radimo i što molimo, usliši, Gospode, da to bude naš prilog trijumfu bezgrešnog srca Marijina, kojeg je ona obećala. Ufati mi, a po svemu sudeći dovršit će u Međugorju. Tamo gdje je došla među ove duhovne gore koje se navijaju ko oblaci teški i gromovni, da unište tvoju kršćansku Europu. Sukob istočnih zapadnih kršćana i kršćana i muslimana koji su pripravljeni da se dogode na ovom terenu gdje je Krist, neka djelo tvoje uspije, neka proslavljen bude Isus Krist i spašeni svi ovi narodi koji se nalaze ovdje u kotlu, osobito ovi narodi, ovi slavenski narodi preko kojih ide raskol crkve i raskol između islama i kršćanstva. Najviše i najbolnije se to nalazi ovdje na području slavenskih naroda. Zato te molim za Ruse, Ukrajince, Poljake, Čehe, Slovake, Hrvate, Srbe, Makedonce, Bugare, sve ove koji su ovdje na ovoj liniji raskola. Neka mir tvoj zavlada i svaka zloća klone i odstupi, da ovaj Kristovom krvlju okupani teren i ostane takav. Evo, svi sveci i svetice Božije, svi sveti pravednici Božji iz naših rodova, zauzmite se sada za nas. Sva nebeska i zemaljska crkva priteče nam u pomoć po Kristu Gospodinu našem. Slava Otcu i Sin i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Božja ljubav nek je uvijek s vama u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala vam lijepa, gospodine Rajko, na još jednom gostovanju u našoj emisiji. Nadam se da ćemo se vidjeti ponovno kroz neko vrijeme, ako budete imali vremena, ako ćemo moći doći do vas. Hvala vam na svemu što činite. Bilo ovdje, bilo gore, bit će mi drago. Negdje ćemo se sresti. A mi se, dragi gledatelji, vidimo za dva tjedna ponovno u petak, More milosrđa. Vrijeme znate, termin je novi, 21 sat i 30 minuta. Trajemo točno do ovoga doba jer nakon nas slijedi klanjanje presvetom oltarskom sakramentu do ponoći. Želimo vam da provedete ugodne, lijepe, blagoslovljene trenutke sa živim Isusom. Hvala vam najljepše.
Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i u vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodine svemogući Bože, Sveta Trojice, Bože Oče, Bože Sine, Bože Duše Sveti, ljubavi jedina, ljubavi koja ljubi, ljubav koja se daje, ljubav koja se razlama, ljubav koja umire, ljubav koja oživljuje, ljubav koja živi. Svemogući Bože, Ti si pogledao na nas, neznatne i slabe, krhke ljude. Ti nisi zaboravio svoje stvorenje, nisi nas stvorio i ostavio, nisi nas stvorio i zapostavio, nego svaki dan iznova nas rađaš. Svaki dan iznova nas stvaraš. Svaki dan iznova nas ozdravljaš. Svaki dan iznova nas oslobađaš. Gospodine, sve činiš i sve je od Tebe, svemogući i vječni Bože. Jedino što ne činiš ništa na silu. Ne činiš ništa bez nas. Ti želiš našu slobodu. Ti želiš da Te mi želimo. Stoga na početku ovog klanjanja, Gospodine, želim reći. Gospodine, želim Te. Gospodine, vjerujem Ti. Gospodine, tu sam, ovdje, prisutan. Evo me, Gospodine. Otvori, Gospodine, srce moje. Ispuni me, Gospodine, Duhom Svetim, Duhom ljubavi, Duhom poniznosti. Gospodine, zapali oganj u našim srcima. Gospodine, očisti naše misli, očisti naša sjećanja, očisti naše želje, očisti naša htjenja, očisti naše dane, očisti naše odnose. Gospodine Isuse Kriste, Sine Boga živoga, Sine Davidov, smiluj se nama. Gospodine Isuse Kriste, Sine Davidov, smiluj se nama. Iz Evanđelja po Luki. Dok je tako putovao u Jeruzalem, prolazio je između Samarije i Galileje. Kad je ulazio u neko selo, eto mu u susret 10 gubavaca. Zaustave se podaleko i zavape. Isuse, učitelju, smiluj nam se. Kad ih Isus ugleda, reče im: idite, pokažite se svećenicima. I dok su išli, očistiše se. Jedan od njih, vidjevši da je ozdravio, vrati se slaveći Boga u sav glas. Baci se ničice k Isusovim nogama, zahvaljujući mu, a to bijaše neki Samarijanac. Na to Isus primijeti, zar se ne očistiše desetorica? A gdje su na devetorica? Ne nađe li se nijedan koji bi se vratio i podao slavu Bogu osim ovog tuđinca? A njemu reče: ustani, idi, tvoja te vjera spasila.
Evo me ispred veličanstva Tvoja milost prekriva me. Evo me, svjestan svoje grešnosti, opran krvlju janjeta. Svaćam sad da mi tvoja ljubav pripada, jer za me umro si, to je žrtva najveća. Ugledala desetorica gubavaca Isusa,
i stala podaleko i viču: smiluj nam se, Isuse. I mi smo, braćo i sestre, gubavci, bolesni. Bolesni našim odnosima, bolesni našoj intimi, tamo gdje niko ne gleda i niko ne vidi. Bolesni našim razmišljanjima, u našim planovima, u našim željama. I mi smo bolesni i potrebni Tvoga, Gospodina, ozdravljenja. I mi prilazimo k Tebi i u našoj potrebi, u našoj bolesti, u našoj borbi vičemo prema Tebi: smiluj se nama, Isuse. Isus jedva čeka. Isus želi odmah. Isus želi da ti budeš dobro. Isus želi ispuniti ono zašto je i poslan, podati vid slijepcima, dati zdravlje bolesnima, dati da hodaju i hromi, dati svakomu ono što je potrebno kako bi bio ispunjen, kako bi bio cio, kako bi bio radostan, veseo, kako bi bio Božje dijete, ljubljeno. I kaže im odmah: idite, idite i pokažite se svećenicima. Ne daje nam pokoru. Ne kaže: budeš li dobar. Ne kaže: napravi ovo, napravi ono. Idi. Kad staneš pred Gospodina, kad ugledaš Gospodina, on ti odmah kaže: idi, kreni. I gle čuda. Dok su išli, odmah su ozdravili. Nisu trebali doći do Jeruzalema. Nisu trebali izmoliti duge molitve. Nisu trebali učiniti pokoru, nego dok su hodili, već su bili izliječeni. Hvala ti, Gospodine. Ti znaš što nama treba i ti to želiš. I ti nas šalješ da hodimo, da ne sjedimo, da ne čekamo, da ne kukamo, da ne plačemo, da se ne zatvaramo, nego da idemo. Da idemo tamo gdje nas ti šalješ. Gospodin je poslao 10 gubavaca da ispune zakon, ali dok su išli samo sa željom, samo sa nakanom, samo sa poslušnošću, to se već dogodilo. Bože, hvala ti. Ti znaš što tvojoj crkvi treba. Bože, hvala ti. Ti znaš što mojoj duši treba. Što našim obiteljima treba. Što našim zajednicama treba. Pa neka tako bude po tvojoj ljubavi. Pusti mreže tve i sve poslove, čama spusti svoj, jer Gospodin zove da ga slijediš sad, srca pripravna.
srca pripravna. Idem, evo me, o Gospodine, bit ću za te. Samo daj da opet čujem poziv tvoj, dođi slijedi me. Samo daj da opet čujem poziv tvoj, dođi slijedi me. Žitna polja su se talasaju, žetvu čekaju. Radnik, da bih ti obiti žetve te, žetve Gospodnje. Radnik, da bih ti obiti žetve te, žetve Gospodnje. Idem, evo me, o Gospodine, bit ću za te. Samo daj da opet čujem poziv tvoj, dođi slijedi me. Samo daj da opet čujem poziv tvoj, dođi slijedi me. Hoćeš slijedit ga, idi prodaj sve, podaj gladnima. Krista koji slijedi prima sto struko, vječni život kto? Krista koji slijedi prima sto struko, vječni život. Idem, evo me, o Gospodine, bit ću za te. Samo daj da opet čujem poziv tvoj, dođi slijedi me. Samo daj da opet čujem poziv tvoj, dođi slijedi me. Kad nam je trebalo, došli smo. I ti si nas čuo. I ti si se nama dao. Sve što jesmo, sve što imamo, dar je tvoj, Gospodine. Svaki tren, svaki pogled, svaki osmijeh, svaka stanica moga tijela, svaki atom zraka, sve, Gospodine, je dar tvoj. Sve, Gospodine, dolazi od tebe. No zašto, Gospodine, moje srce dok mu treba? Ma zašto, Gospodine, moje srce dok mu je dobro, brzo dolazi tebi? Ali onda, kad dođem na svoje, kad sam dar od darovatelja primio, onda te tako brzo zaboravim. Onda tako brzo moje misli lete negdje drugdje, u nove planove, u nove potrebe, na nove puteve, gdje često za tebe mjesta nema, gdje često zapostavljam tebe ili brata ili sestru svoju, misleći na neku sebičnu, vlastitu, osobnu, egoističnu sreću. Gospodine, samo jedan se vratio da bi rekao hvala. Samo jedan je želio reći hvala onomu komu je sve dao. I samo taj jedan zapravo je spašen. Gospodine,
pomozi crkvi svojoj. Da ne traži samo trenutno ozdravljenje. Da ne traži samo trenutnu korist. Trenutni mir. Da mi bude dobro. Da nama bude dobro. Da meni bude dobro. Nego da traži, Gospodine, ono što je sveto. Ono što je istinito. Ono što je po ljubavi. A to je otajstvo života koje prebiva, Gospodine, u tebi i u svakom čovjeku kojeg si ti stvorio. Gospodine, hvala ti na ozdravljenju, ali molim te da spasiš duše naše. Molim te, Gospodine, da nas zauvijek približiš sebi i da nam se daješ svaki dan u otajstvu Svete Euharistije, svaki dan u otajstvu riječi Božje, svaki dan po crkvi i u crkvi, svaki dan po bratu i sestri koji kucaju na vrata moga života. Oprosti, Gospodine, i onoj devetorici za koje si se i ti sigurno radovao jer su dobili zdravlje, jer su bili dobro. I pomozi i nama, devetorici, da znademo se uvijek tebi vratiti. Jer ti si alfa i omega. Ti si početak i kraj. Ti si kralj kraljeva. Sve naše molitve, sve ono što nosimo u našim srcima, sve potrebe ovoga svijeta, sve bolesnike ovoga svijeta, sve usamljene, sve ranjene u tijelu, u duši, prikazujemo, Gospodine, tebi u ovom izvanrednom misijskom mjesecu listopadu, kada Papa poziva cijelu crkvu da iziđe, da ide prema drugima. Jer dok idemo, Gospodin će nas izliječiti i kad se njemu vratimo, On će nas spasiti. Gospodine, u zajedništvu sa cijelom crkvom, nebeskom i zemaljskom, u zajednici sa svim svetima i napose sa Tvojom i našom majkom, blaženom Djevicom Marijom, mi, Gospodine, želimo moliti najljepšu molitvu koju si Ti i nama povjerio. Recimo zajedno. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Divnoj dakle tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi, stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni. Vjera duši čovjekovoj, nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom, slavimo im veličinu, častimo ih dušom svom. Duhu Svetom nek se vinu, glas izdikom jednako. Amen. Kruh neba dao si njima,
koji svaku slast u sebi ima. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomene muke svoje, daj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Ponovite za mnom. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagosloven Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagosloven Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i svojim svecima. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i svojim svecima. Just dying to
svaki moj dan, svaki tren života moj.